Ponovno smo u Točki na tjedan, kreće naša rubrika u kojoj najvažnije događaje tjedna komentiramo s našim gostima. U studiju do mog pozdravljam kolegicu Katarinu Brečić sa N1 televizije. Katarina, dobro jutro, dobrodošla u TV. Dobro jutro. Naš kolega Jasmin Klarić s portala Telegram. Dobro jutro i tebi, Jasmine. Dobro jutro. Iako su govori, dakle predsjednički govor izabranog predsjednika Joe Bidena i izabrane potpredsjednice Kamale Harris bili po našem vremenu noćas negdje oko 2:30, pretpostavljam da ste vidjeli ili čuli glavne naglaske. Jasmine, što misliš dakle o glavnim porukama koje šalje Biden? Nisu bitno različite od onih koje je slao u kampanji, međutim posebno odjekuje ta poruka nekako Trumpovim biračima da je sad vrijeme da se prestane sa demonizacijom, sa međusobnim podjelama i da se zajednički radi na ponovnom građenju Amerike kao snažnog društva. Pa to je, ja bih rekao, relativno klasičan pobjednički govor, ali u vrlo neklasičnim vremenima. Amerika vjerojatno nikad u povijesti, barem od građanskog rata na ovamo, nije bila toliko podijeljena kao što je sad. Zato te Bidenove riječi su toliko dojmljive i zato imaju toliku snagu. Međutim, mislim da će se vrlo brzo one nasukati na realnost podijeljene države koja će teško samo tako u jednom mandatu jednog predsjednika, kakav god on bio, uspjeti zacijeliti. Zapravo se pokazuje i sa ovim rezultatima izbora u kojima će vjerojatno na kraju razlika biti možda između 3-4% glasova, onog popular vote, znači svih ukupnih glasova u zemlji za Bidena. Pokazuje se zapravo da je ta podjela duboka jer su razlike bile ogromne i one će se teško prevazići samo kroz jedan mandat. Naravno da je ovo nešto što je bilo potrebno kazati i da je potrebno početi pokušati raditi na nekakvom približavanju tih radikalno suprotstavljenih stavova, ali možda bi je vrijeme da počnemo propitivati više, naravno, kolege u Americi, je li ta podjela baš tolika koliko smo se svi pribojavali da jest, jer svi smo mi možda očekivali i neke dramatičnije slike iz Amerike nakon Trumpovog poraza od ovih koje za sad vidimo. Za sad se čini da će tranzicija vlasti proći mirno, osim ako Trump nema još nekog asa u rukavu. Da, zapravo još nismo čuli Donalda Trumpa. On se oglasio do duše na Twitteru, najavljuje dakle pravnu bitku, tvrdi da je on pobjednik izbora sa osvojenih 71 milijun legalnih glasova, kako on to kaže. Katarina, kako ti se dojmio govor Kamale Harris? Meni je nekako jedan od inspirativnijih koji sam ikad čula. Pa Kamala Harris ispada da je trenutno najveća američka zvijezda. Vidi se to oduševljenje ne samo zbog izbora Bidena, nego i zbog njezinog izbora. Općenito mi je fascinantno da su Amerikanci u tolikom broju izašli na ulice, odnosno Bidenovi podupiratelji, da je odmah nastalo slavlje nakon proglašenja Bidena predsjednikom i Kamale Harris pod predsjednicom. Toga nema tu, nema tu u Hrvatskoj, nema toga zapravo ni Europi kada razmislimo, a vidjet ćemo koliko će trajati to oduševljenje njima dvoma, naravno posebno Kamalom Harris koja eto, em je žena, ta prva potpredsjednica, em očito što je i tamno pute boje kože, pa očito izaziva prilično oduševljenje u Americi. Da, bit će apsolutno zanimljivo pratiti razvoj događaja. Prije svega čekaju se sada prvi potezi Donalda Trumpa. Treba vidjeti može li zapravo sa te svoje pozicije koje još uvijek obnaša narušiti na bilo koji način ovu proglašenu pobjedu. Nešto kasnije u emisiji detaljnije analiziramo tu situaciju i tu mogućnost. Hvala vam za sada. Mi idemo na naše domaće teme. Nažalost, već tjednima prva nam je tema borba protiv pandemije i koronavirusa. Nova vijest je da imamo još jednog ministra koji je obolio od COVID-19. To je Oleg Butković, ministar mora, prometa i infrastrukture. Pogledat ćemo prilog o tome kako je protekao jučerašnji dan i situacija s pandemijom, pa ćemo prokomentirati način na koji se vlada nosi s ovom krizom. 500 manje nego jučer. Ogroman je broj onih koji su se oporavili. Međutim, sve više ljudi s COVID-om umire. Najveći udio umrlih jesu zapravo, evo, pola osoba koje su na respiratoru, otprilike nekih 40%, ima toliko tešku kliničku sliku da premine, a
prosjek umrlih, prosjek dobi umrlih je praktički nepromijenjen cijelo ovo vrijeme epidemije. Udio hospitaliziranih u novozaraženima u usporedbi s prošlim tjednom je jednak, a sadašnji broj rezultat je zaraze od prije otprilike 3 tjedna. Silazne putanje nema, ima samo usporavanje rasta. Izazovna vremena su ispred nas, potencijalno smo sada na vrhuncu. A političko-zdravstveni vrhunac COVID bolnice na kraju grada očito ne jenjava ni dana mira za Dubravu koja je opet ostala bez struje. Ovoga puta u priču upada i policija. To ovakvi događaji više nisu rezultat slučajnosti, jer za razbiti vrata na ormaru i teško oštetiti masivnu električnu sklopku potrebno imati namjeru, vremena i teškog alata. Najkraće ovo se može smatrati diverzijom, a nadam se da će policija koja je prijavljen cijeli događaj utvrditi sve činjenice i odgovorne. A kako je predviđeno, glavni odjel bolnice pretvorio se u isključivo COVID odjel i već se puni. Imamo 250 bolesnika koji su u kliničkoj bolnici Dubrava, od toga je 42 na respiratoru. To znači da naši kapaciteti koji smo svo ovo vrijeme planirali, imali, organizirali, više ne bi bili dostatni i mi smo morali se proširiti. Proširiti se mora i zdravstveni kadar. Jedan od prijedloga jest i takozvani ratni ustroj i posebne zone odgovornosti. U KB Dubrava prema prvim projekcijama stiže 357 sestara, a iz Dubrave 121 sestra prema drugim zagrebačkim ustanovama. Ne idu same. Tiče se u timu 25 do 30 ljudi iz iste zdravstvene ustanove. Planira se da oni dobiju svoj jedan odjel, manji odjel, ne tako da će medicinske sestre raditi u svom jednom timu gdje će se međusobno i poznavati. Sestra koja je radila na okulistici ide u KBC Zagreb na okulistiku, jer će se puno lakše tamo snaći. I liječnici i aparatura također više nisu fiksni u svojim matičnim bolnicama. Preraspodjela je krenula i prije no što je odluka formalizirana na jučerašnjem sastanku. Mi smo kao relativno manja bolnica participirali u ovom trenutku sa 8 liječnika i gotovo 30 sestara. Veće klinike i veće bolnice daju i veći broj ljudi, ali ako situacija ne bude dobra, taj broj će i rasti. Trebale bi rasti i plaće, trebali bi se plaćati i prekovremeni. Apsolutno, apsolutno. To nikad nije bilo upitno. A što radi ministar i na koga računa? Da li je Vili Beroš imao nas kao aduta u rukavu, vjerojatno je, i očekujući da ćemo uskočiti u pomoć onda kad je najpotrebnije. Pitanje ostaje, što je ministar radio preko ljeta? Mateja Dominiković, N1 Zagreb. Evo Katarina, da počnemo s pitanjem koje je postavila naša kolegica na kraju priloga. Što je ministar radio preko ljeta ako je zapravo ovo trenutak kada imamo vrhunac epidemije da se, na primjer, rade smjene na čelu COVID bolnice Dubrava? Da, doista je to pitanje i to oko nekoliko tema. Neki dan je bio prosvjed ispred KB Dubrava i jedna od poruka koju su poslali ti liječnici, ne samo da su uvjeti loši, nego su vrlo glasno naglašavali da oni ne žele biti COVID bolnica. Oni su glavna COVID bolnica još od proljeća, od onog prvog vala, i nevjerojatno je da sada u listopadu, studenom kažu svi ti zaposleni tamo da oni ne žele biti COVID bolnica. Znači, s njima se to očito nije dovoljno dobro iskomuniciralo, da su oni ti koji to trebaju raditi, da su oni tu glavni. Ima tu naravno i drugih pitanja, na primjer pad sustava lovljenja kontakata. Zar zaista to trebaju raditi samo epidemiolozi kojih očito nema dovoljno u Hrvatskoj, koji sve ove mjesece govore da su premoreni? Zar to ne mogu raditi neki studenti, ne nužno studenti medicine? Zar zaista je toliko teško naći ljude koji će honorarno, na primjer, nekoga nazvat, pitati s kim je bio u kontaktu, u bliskom kontaktu, i onda odrediti samo izolacije? Jer imamo niz primjera gdje ljudi kažu da ih epidemiolozi nisu niti nazvali da ih pitaju tko su njihovi kontakti. Jasmine, upravo kao što je Katarina rekla, dakle, tjedan je počeo pobunom, jednom mini pobunom u COVID bolnici. Dosta, kako bih rekla, neugodna situacija i za pacijente Dubrave koji nisu COVID bolesnici, a pogotovo za COVID bolesnice koje znaju da dolaze u bolnicu u kojoj osoblje smatra da zapravo ne bi trebali jedini snositi teret te krize i nevoljko pristupaju cijeloj toj priči. Po tebi, je li se smjena koju je trebalo biti u COVID bolnice i pripreme za primanje tako velikog broja pacijenata trebalo dogoditi ranije? Pa naravno da su se pripreme trebalo dogoditi ranije. Premijer Plenković se hvali kako on vizionarski postavio Beroša na čelo Ministarstva zdravstva još u siječnju, dok nitko nije znao kolika je zapravo opasnost od koronavirusa. Naravno, to nije istina. On je Beroša postavio jer je morao smijeniti gospodina Kujundžića koji je bio kompromitiran u javnosti.
ali ako uzmemo da je Beroš čak i doveden da se bori protiv koronavirusa u siječnju, danas je studeni, to je 10 mjeseci, mi imamo potpuni kaos i improvizaciju u glavnoj COVID bolnici. To je tipično hrvatski, da dok voda ne dođe ne do grla, ne do nosa, nego preko glave, da onda tek počinjemo se organizirati i raditi. Ali ljudi moji, ovo je izvanredna situacija. Mislim, vjerojatno će neko od nas, od naših obitelji, neko od ljudi koji nas gleda, ljudi, pazite se, završiti u tom KB Dubrava u narednih nekoliko tjedana ili mjeseci, i sasvim sigurno je da nikome nije ugodno da gleda ovoliku količinu improvizacije, sitnih interesa, javašluka, nepripremljenosti. To je doista jedna stvar koja će vjerojatno obilježiti ovaj mandat ove vlade, jer se radi zapravo o sramotnoj količini nepripremljenosti. I htio bih samo odgovoriti na ono pitanje od malo prije koje je vjerojatno postavljeno kao retoričko u prilogu što je ministar Beroš radio preko ljeta. Pa znamo dobro što je radio preko ljeta. Sudjelovao u kampanji HDZ-a za pobjedu na izborima 5. srpnja i mislim da je, nažalost, ta politička instrumentalizacija stožera u kasno proljeće i na ljeto rezultirala od nepripremljenošću čitavog sustava zdravstvenog za drugi val koji smo svi očekivali negdje u hladnijim danima. I pod B, sa činjenicom da zapravo ljudi više ne vjeruju, nemaju toliko povjerenja u mjere stožera. Neki dan smo imali anketu koja kaže da 40% ljudi provode sve mjere koje stožer savjetuje, što s obzirom na zamor od korona krize i nije premali broj, ali u ožujku kad je rađena ista anketa broj je bio debelo preko 90%, nisam sad siguran da li 93% ili 96%. Znači, kredibilitet je potrošen, sustav nije pripremljen. Mi smo, nadam se, na vrhuncu drugog vala, jer ne znamo šta još može uslijediti. Umire nam po nekoliko desetaka ljudi svaki dan i nažalost, nalazimo se u potpunom upravljačkom i zdravstvenom kaosu. Katarina, kada god se pita ministra, kad se pita premijera, a ovaj tjedan je imao zapravo obraćanje pred Saborom o radu svoje vlade, bitka protiv COVID-a je njihov uspjeh. Oni tvrde da su uspješni u tome i tvrde da postoji plan A, B, C za sve moguće varijante koje dolaze. Je li tebi jasno kao novinaru koji prati iz dana u dan i rad vlade i ovu pandemiju, koji je to plan B, koji je plan C, što ako ovo ipak nije vrhunac pandemije kao što se svi nadamo i kao što je rekao Jasen? Premijer je puno mu se prebacio na izjavu od prije izbora pobijedili smo koronavirus, tako da on malo korigirao sad tu svoju izjavu pa kaže pobijedili smo koronavirus, čini mi se da kaže u prvom poluvremenu. Ne, nije jasno ovo što me pitaš, nije jasno koji su točno modeli borbe. Uporno stožer, vlada, premijer govore da postoje daljnje mjere, restriktivnije mjere koje se mogu uvesti ukoliko se ove pokažu nedostatne. Vrlo jasno se odbacuje taj lockdown, policijski sat i sve najoštrije mjere koje su uvele sve druge zemlje, gotovo sve druge zemlje u Europskoj uniji. To nije model za Hrvatsku prema vladi i prema stožeru. To Katarina, je sada... prosti samo pitanje. Evo sad si rekla, znači mnoge druge države u okruženju uvode značajno restriktivnije mjere, neke od njih čak i djelomični ili potpuni lockdown. Postoji li jasno objašnjenje vlade zašto to sada za nas nije model, a bio je recimo proljetos? Pa nema jasnog objašnjenja. Zapravo premijer uvijek kaže to nije opcija. No čini mi se da se i većina javnosti slaže s tim da to nije opcija, odnosno nekako da je javnost prihvatila da Hrvatska to ne može financijski još jednom podnijeti. Tako da mislim da je nema tog dovoljnog pritiska javnosti, jer da postoji taj pritisak javnosti i medija da bi se onda možda išlo na novi lockdown, pa čak i taj policijski sat kojeg trenutno zaziva Radimir Čačić koji je dio vladajuće koalicije. Tako da, što se tiče ovih pravila, znači nije posve jasno što nas čeka, moguće je da bude novi lockdown, čak se šalju i pomirljive, ne pomirljive, nego šalju se poruke da je vlada spremna na to. Neki dan je ministar Marić rekao novca ima za još jedan lockdown, ali za sada je ona glavna poruka da nije vrijeme za tako što. Nešto kasnije ćemo razgovarati o poreznoj reformi, pa okviru toga i o tome što su mogućnosti hrvatske, financijske, ekonomske mogućnosti danas. Za kraj tebi, Jasmine,
pitanje. Mi danas imamo jedan prosvjed, ne znamo koliko će biti masovan ili ne, protiv mjera stožera, takvi su prosvjedi vrlo često nasilni diljem Europe. Je li se Hrvatska zapravo sada odlučila za takozvani švedski model, samo što ga tako ne nazivam? Pa meni se čini da je taj hrvatsko-švedski model u kojem trenutno živimo više posljedica improvizacije nego neke svjesne odluke. Činjenica da nam je BDP pao za 15% u drugom tromjesečju vjerojatno je glavna koja zapravo priječi neku odluku da idemo u strožije zatvaranje uz ovaj psihološki umor javnosti koji se vidi i kroz te prosvjede i kroz one brojke o kojima sam malo prije govorio o cijele pandemije i borbe protiv nje. Međutim, ključno u svemu tome je što mi nemamo nikakvu sustavnost. Premijer i vlada govore kako imaju strategiju, ali nećemo vam reći koja je to strategija. U drugim zemljama se točno zna ako brojke pređu tu i tu granicu, napravit će se te i te mjere. I tu je kraj priče. Nedostaje ta predvidivost koja je užasno bitna psihološki i ljudima u ovom trenutku. A da ne govorimo koliko nedostaje transparentnost u svim tim brojkama. Još samo jedno pitanje brojkama za tebe, Jasmine. Kada je na proljeće nastupila ova situacija s pandemijom, u Saboru se tražilo, oporba je tražila proglašavanje zapravo izvanrednog stanja kako bi i Sabor imao svoju ulogu u bitci protiv pandemije, a onda zapravo i predsjednik Republike. To je tada odbijeno. Koliko bi zapravo za Plenkovića možda bilo olakšanje ili otegotna situacija ako bi malo pripustio tom odlučivanju o pandemiji i Sabor koji je postao zapravo potpuno nevažan, a onda možda i predsjednika države? Pa predsjednik države u tu priču može ući samo ako Sabor ne može zasjedati. Obzirom na sve mogućnosti koje smo razvili u zadnjih nekoliko mjeseci da se radi, raspravlja i glasa na daljinu, mislim da je predsjednik tu potpuno izvan jednadžbe ako se ne dogodi neka strašna drama koju u ovom trenutku ne možemo ni zamisliti. Znači, Plenkoviću bi s jedne strane bilo puno lakše da podijeli tu odgovornost i sa opozicijom, jer za neke nove mjere ograničavanja ljudskih prava bi trebao dobiti dvotrećinsku većinu. Da se to napravilo u ožujku ili da se napravi sad, onda bi se donekle postiglo ono o čemu je Biden govorio zapravo. Veća ujedinjenost nacije. Ta borba protiv koronavirusa ne bi bila samo vladina borba koju je vlada zloupotrijebila na proljeće i u ljeto za pobjedu na izborima. Bila bi zapravo na neki način borba svih nas, do odluka bi dolazilo možda mrvicu teže. Znači, govorimo samo o strateškim stvarima, ne o odluci do koliko sati trebaju raditi dućani ili svakodnevnim odlukama. Koja bi to bila, na primjer, strateška stvar? Možda bi nešto pasti na pamet? Pa recimo da se omogući definitivno, znači s jasnom odlukom Sabora, nadziranje lokacija mobitela ili da se omogući policiji da ulazi u stanove i provjerava da li dovoljno često provjetravamo i broj koliko ljudi imamo unutra. To je sad jedna siva zona sa odlukom od 25. listopada s ograničavanjem privatnih okupljanja. Da se uvede policijski sat, doslovno zabrana znači kretanja van iza nekog sata na večer. Znači to te neki veći dodatni udari na slobode građana. Ili recimo da se opet ograniči kretanje između županija ili ostalih jedinica lokalne samouprave. Ostaje nam zanadati da si bio u pravu prije koju minutu kad si rekao da smo na vrhuncu drugog vala koronavirusa i da neće biti potrebne ove vrste strožih mjera za koje bi se onda ponovo pokrenulo pitanje koliko ih može donositi sam stožer. Naša sljedeća tema, kao što sam najavila, porezna reforma. Još jedan krug porezne reforme ministra Marića, od oporbe dobiva onaj pogrdni pridjev super hik reforma. Opet se pogoduje najbogatijima, tvrde opozicionari. Vladajući uvjeravaju u saborskoj raspravi da će svi profitirati. Kolege, pogledaćemo prvo sažetak saborske rasprave u priči kolegice Ana Mlinarić, pa ćemo sve prokomentirati. Dijelu građana od iduće će godine rasti plaće. Iako će zakoni tek u saborsku proceduru, vlada ih je već danas morala braniti. 2/3 poreznih obveznika ne plaća porez na dohodak u odnosu na onu preostalu trećinu koja plaća. I onda gledamo normalno iz prizme, ako se smanjuje porez, koliko to nekome znači i utječe na plaću.
Posljednjim reformskim krugom smanjuje se porez na dohodak. Plaće veće od 30.000 kuna umjesto s 36 oporezivat će se s 30%, one niže umjesto s 24 s 20. Iz lijevo-zelene koalicije kažu reforma je kao super Hikova, iako ju vlada želi prikazati Robin Hoodovskom. Znači konkretno, saborski zastupnici, ministri, premijer će imati ovom poreznom reformom plaću mjesečno više od 1000 kuna, znači, znači ušteda će biti negdje oko 1000 kuna, a 75% radnika u ovoj zemlji, znači 3/4, koji imaju zapravo bruto plaću do 10.000 kuna, će ovom poreznom reformom imati plaću veću za nekoliko desetaka kuna samo. Poreznu reformu treba promatrati u cjelini. Svoj rad brani šef državnih financija. Poslodavac može svom zaposleniku isplatiti mjesečno nešto preko 1000 kuna neto dodatne plaće bez da na to plati ikakva javna davanja. Bilo doprinos, bilo ovoga porez. Tako da je na neki način kroz taj segment išlo se na naše sugrađane koji imaju niža primanja. Za MOST je rješenje jedinstvena naknada za djecu. U trenutku kada to napravite sa fiksnim novčanim iznosima, ne postocima, prvo što ste pravedni prema svima, drugo što stvarno objektivno potpomažete demografiju. Ako je cilj reforme povećati osobnu potrošnju, trebalo je ići na povećanje neoporezivog dijela plaće, poručuje Marićev prethodnik. U ovom rasterećenju plaća, oni koji će povećati im se plaće do 500 ili možda do 1000 kuna, oni će najveći dio toga dohotka staviti na štednju. Mi vidimo da zadnjih nekoliko godina snažno raste štednja. Međutim, ono što vladi treba da bi potaknula gospodarstvo je potaći potrošnju. I mislimo da je puno bolja mjera ići sa neoporezivim dijelom dohotka sa 4.000 na 5.000 kuna. Sindikati pak traže više poreznih razreda. Treba uvesti još jedan za plaće do 12.000 kuna koje bi se oporezivale s 12% poreza. U taj bi upala, kažu većina zaposlenih. Da je bio taj prijedlog prihvaćen, onda bi upravo ovakvi, onda bi ovaj dio radnika koji čini 64% u Hrvatskoj koji primaju oko prosječne plaće, dobili ne 150 nego 250 kuna više. Reforma dotiče i poduzetnike. Vlada je usvojila prijedlog da se prihod za tvrtke kojima se PDV obračunava po naplati sa 7,5 poveća na 15 milijuna kuna. Dobit do 7,5 milijuna kuna pak oporezivat će se s 10, a ne 12%. Iz udruge poduzetnika kažu zato bi više koristilo smanjenje PDV-a. Realno u nekakvom stvarnom životu svaki poduzetnik državi plaća 12 puta više nego što ostane njemu. Dakle, to što od onoga malo poreza, što, odnosno dobiti što poduzetniku ostane, ako se smanji sa 12 na 10%, to zaista nije velika razlika. A u još jednom krugu porezne reforme svi su imali reći pokoju, pa i bivši šef SDP-a koji se tjednima nije oglašavao. Budući da su porezi koji se smanjuju prihodi jedinica lokalne samouprave, uskoro bi u proceduru trebao i zakon kojim će država taj gubitak preuzeti na svoja leđa. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Katarina, dakle, zapravo ovaj novi krug porezne reforme koje je najavljio ministar Marić, na istom je tragu kao i prethodna dva koje su također provedena za njegovog mandata u Ministarstvu financija. Zapravo se smanjuje opterećenje na plaće, po tebi stojeli ove primjedbe opozicije da je riječ o super hik reformi kojom se uzima siromašnjima, daje bogatima? Djelomično. Znači, da, svakako da će plaća rasti samo onima koji imaju viša, značajnije će rasti samo onima koji imaju iznad prosječna primanja. U Hrvatskoj, opet s druge strane, Marić je tu u pravu da 2/3 građana uopće ne plaća porez na dohodak. E sad, čuli smo SDP koji predlaže povećanje osnovice s 4 na 5.000 kuna, no isto nisam čula SDP da kaže koliko bi još to dodatnih građana obuhvatilo. Znači, koliko bi još građana onda ušlo u tu mjeru, koliko bi im rasla plaća. Tako da zapravo niti od oporbe, niti od vladajućih nisi čuo niti jedan dobar prijedlog što sa one ljude koji imaju niža primanja, koji imaju ispod prosječne plaće, ili ono što je najvažnije u Hrvatskoj, medijalna plaća 5.700 kuna. Baš sam malo prije pogledala na stranicama Državnog zavoda za statistiku. Znači da pola građana u Hrvatskoj zarađuje manje od 5.700 kuna i to je nešto što treba promijeniti. Isto tako, ne slažem se. Marić se poziva cijelo vrijeme na to da poslodavci imaju pravo
bonusima, božićnicama, regresima neoporezivo nagrađivati svoje radnike, no to je nešto što ovisi o poslodavcu. Isto tako ministar financija nikada nije ni prezentirao, možda je strani, ali u zadnje vrijeme nije prezentirao podatke koliko poslodavac uopće iskoristilo tu mogućnost da nagradi svoje radnike sa nekakvim takvim dodacima. Jer to je nešto što isključivo posebno ovisi, u vrijeme krize, ne? Posebno u vrijeme krize gdje će naravno svi ono dva puta prevrtati kunu da vide hoće li je isplatiti. Tako da to pozivanje na to da poslodavac može radnika nagraditi, to se ne može zvati povećanje plaće u Hrvatskoj. Jasmina, ono što mene malo iznenađuje jesu ne kritike same lijeve opozicije, nego način na koji kritiziraju ovu reformu. Zapravo kad se suština malo bolje pogleda, ova rasterećenja jesu rasterećenja rada. Hrvatska ima problem s činjenicom da je rad u Hrvatskoj najviše oporezivan. Očekivala bi da će ta oštrica ići na nešto drugo, a ne na činjenicu da se zapravo rasterećuje dohodak na porez na dohodak. Ma da, zato jer se rasterećuju najviši dohoci. Najviše se rasterećuju najviši dohoci. Kako da se rasterete oni minimalni kad na njih uopće nema poreza? Pa tako da se proširi obuhvat, ovo što SDP predlaže, da se proširi obuhvat neoporezivih plaća. Dosta je zapravo jasan put i dosta je jasno u ekonomiji da ako treba poticanje potrošnje, da treba prije svega podići primanja onima sa slabijim primanjima. Ne možete pojesti dva ručka dnevno. Neko koji ima 30.000 kuna plaću, sad će imati 31, 32, 33. Teško će to otići u potrošnju, pogotovo u potrošnju domaćih proizvoda, možda nekih luksuznih iz uvoza. A ono na što bih htio skrenuti pažnju, mislim da je jako bitno i jako edukativno u ovom trenutku za one koji gledaju i koji su pogledali prilog malo prije. Sjetite se ovog priloga kad vam budu govorili da su oni svi isti i da zapravo nema razlike između ljevice i desnice. Ovo je vrlo jasna i vrlo opipljiva razlika. Znači, desna politika koja je trenutno na vlasti u Hrvatskoj će uvijek ići na, trebala bi uvijek ići, sad ide na rasterećenje plaća i primanja onih koji imaju više, a ljevica se zalaže za nešto drugo. Ovo je klasična politička situacija sad i u kojoj se nalazimo i možda je prilika stvarno da se razgrne malo te populističke magle o tome kako su svi isti. Nisu svi isti. Da, zanimljivo je zapravo da se ponovno ne pokreće, ni ovaj put se propušta prilika pokrenuti raspravu o porezu na nekretnine koji u Hrvatskoj nekoliko puta je propao neslavno taj pokušaj da ga se uvede, a zapravo su jedina država u Europi koja ga nema. Svi inzistiraju na uvođenju poreza na nekretnine. Europska komisija, Međunarodni monetarni fond, Svjetska banka, svi kažu ljudi u Hrvatskoj imate problem da vam je rad previše opterećen ne samo s porezom na dohodak nego i raznim doprinosima, a da vam je imovina praktički porezno neopterećena. I to je zapravo razlog zbog kojeg se i naša ekonomija pretvara u rentijersku ekonomiju, zbog kojeg ostajemo bez industrije, ali očito cijeli niz vlada u zadnjih 10 godina, pa i onih ranije, ali posebno u zadnjih 10 godina, nisu imale hrabrosti napraviti neke konkretnije stvari na tome da se više opterećuje porezna imovina i da tu više tražimo porezni prihod, a ne samo kroz oporezivanje rada i kroz ovaj najširi porez koji svih zahvaća, plaćanje poreza na dodanu vrijednost. Katarina, to je bilo i moje sljedeće pitanje. Ono obećanje koje je postojalo u prethodnom Plenkovićevom mandatu o smanjivanju PDV-a sad se više uopće ne spominje. Ne spominje se, možda ćemo se sjetiti toga pred kraj mandata, ali eto, svi i oporba i neka šira javnost su poručivali vladi i ministru financija da to možda nije najpametnije taj potez. Dugo je, čak su i bili izmijenjeni bio i zakon, pa se moralo opet vratiti na 25%. Dugo je se činilo nekakvih godinu dana da će vladajući zaista sniziti taj PDV na 24%, no na kraju je vraćeno na 25%. Htjela sam se samo kratko osvrnuti na ovaj porez na nekretnine. Da, nevjerojatno je da je to uvijek konstantno na pričama, a pritom je još nevjerojatnije da se zadržava porez na promet nekretninama za onu prvu nekretninu. Znači 3%, neko ko kupuje prvu nekretninu mora platiti taj porez 3%, onda netko tko ima više nekretnina bavi se time i iznajmljuje apartmane, za njega tu nema nekakvih velikih poreza. I pričamo o demografiji svi cijelo vrijeme kako je jako bitno. I pričamo o poreznoj reformi koja zapravo reforma nije, ovo možemo nazvati nekakvim kozmetičkim poštimavanjem koje nekom donosi nešto, a drugima nije, ali o reformi poreznog sustava koji je kod nas očito i dalje naslonjen velikom mjerom na rad i na potrošnju.
tu reforme za sad nema. Pitanje je koliko je kriza za to prilika. Neki kažu možda da baš i je. Ona politička kriza koju će Plenković imati već idućeg tjedna na rasporedu u sabornici jeste zahtjev za opozicijski zahtjev za opozivom ministra Ćorića. Andrej Plenković je skupio dosta iskustva u prošlom mandatu braneći svoje ministre od zahtjeva za opoziv u Saboru. Mnogi su se od njih uspjeli u Saboru izvući kod glasanja, pali su kasnije. Prvi ministar na meti oporbe u ovom novom Plenkovićem mandatu je, kao što sam rekla, Tomislav Ćorić. Poglačimo priču pa se vraćamo i tu temu prokomentirati. Treba li ministar Beroš otići? Oporba je uvjerena da mora. I sam je rekao da će podnijeti ostavku ukoliko zdravstveni sustav krahira. To sam neki dan rekao pa su me mnogi kritizirali, stoga ću vam sada reći i ponoviti. Ja radim sve u ovom trenutku, ali doista sve što je u mojoj moći, ali ne samo moje, nego moje ekipe, da pripremimo scenarije za sve moguće događaje zbivanja oko epidemije COVID. Nadam se da ćemo u tome uspjeti. A na kraju će se podvući crta i analizirat ćemo sve. No oporba je već podvukla crtu. Neće tražiti njegov opoziv, nego pokreću interpelaciju o radu vlade na temu stanja u zdravstvenom sustavu. Kažu Beroš i onako kao da nije ministar zdravstva. Pa ja bih rekao i to i bavi se koronom iz perspektive PR-a. Znači mi smo vidjeli, tek sada zapravo vidimo koliko se nije pripremio zdravstveni sustav za vrijeme ljeta, a znalo se da se očekuje drugi val epidemije, da će on biti puno teži u jesen nego što je bio proljeće. No dio oporbe radije bi Beroša još neko vrijeme gledao u ministarskoj ulozi. A ne da naručivaju kod nekoga drugoga da i se smjenjuje, jer eto, malo je nezgodno u ovom trenutku opravdati svu odgovornost koju je netko preuzeo. Neka on pokaže što se može. Oporba puno konkretnija u slučaju Tomislava Ćorića kreću u još jedan opoziv. Ukoliko u bilo kojem trenutku predsjednik vlade osjeti da sam ja osoba koja na bilo koji način šteti radu vlade, odnosno otežava taj rad i smanjuje reputaciju, ja sam siguran da će on djelovati i da će mi to dati do znanja. Vi ne mislite da štetite? Ja ne mislim da štetim. Da mislim da štetim, ne bih bio danas ovdje. No ne slažu se svi s ministrom, kao što se ne slažu ni da opozivi koje pokreće oporba nemaju smisla. Na kraju je iz te vlade 15 ministara otišlo zbog vrlo ozbiljnih sumnji na korupciju, a sve one koje smo zapravo i mi problematizirali su na kraju napustili vladu, osim čini mi se ministra Zdravka Marića. Ćorića brane i HDZ-ovci i koalicijski partneri. Krivnju svaljuju na vladu Zorana Milanovića. Vezano uz vjetropark Krš Pađene tvrde, povlaštene cijene tada su se dijelile dan prije promjene tarife. Ovo, kad o Ćorića, o tome sam jasno rekao, to je ozbiljna tema, a nikakve veze nema s Ćorićem. Ima sa puno drugih, o tome je govorio jučer Plenković. Vi ovdje aludirate na bivšeg ministra Vrdoljaka? Apsolutno, ne. Vladajući banaliziraju i Ćorićeve posjete tajanstvenom klubu Dragana Kovačevića. Dragan Kovačević izabran kada je Zoran Milanović bio premijer. Ima i nekakav prijateljski odnos. Kada bih rekao da je projekt Pađene započeo 2012. i 2013. godine, znači za mandata Zorana Milanovića, kada bih rekao da je Zoran Milanović isto bio u tom klubu, onda ja ne znam da li to znači da će oporba pokrenuti opoziv Milanovića. Ćorić je prvi ministar u drugom mandatu Andreja Plenkovića kojeg će premijer morati braniti. Kao i prije, nije izgledno da će doći do opoziva, ali barem se stječe dojam da Hrvatska ima oporbu. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Katarina, dakle, već idući tjedan u Saboru je na redu interpelacija o radu vlade zbog afere Krš Pađene. Po tebi, je li to zapravo sada jedini nekakav alat oporbe da pokaže nekakvo opozicijsko djelovanje? S obzirom da kad je riječ o ovoj pandemiji, tu je Sabor poprilično maknut od bilo kakvog utjecaja pa i rasprave. Pa da, oporba je gotovo uvijek znala iskoristiti kada se radilo interpelacijama ili opozivom pojedinih ministara, znala iskoristiti tu medijsku pozornicu pa da se nekoliko dana o tome u javnosti i u medijima priča. S obzirom na tanku većinu Plenkovića u ovom mandatu, može li čak doći u pitanje i to da ovako nešto prođe? Kakva su pravila sada? Ne vjerujem. Po onome što smo ispitali, razgovarali sa koalicijskim partnerima HDZ-a, niti jedan nije rekao da mu je išta sporno, da mu je sporan neki potez ministra Ćorića kada njegov opoziv dođe na dnevni red ili nešto oko te vjetroelektrane Krš-Pađene. Odnosno, čini se da se koalicijski partneri u ovu priču ne žele na taj način miješati, tako da vjerujem da je većina sigurna, ali
To je jedan alat za oporbu da bude vidljivija, da bude vidljivija. Evo i vidjeli smo na primjeru ministra Ćorića da su gotovo pa ujedinjeni i u tom zahtjevu za opoziv skupili su se svi, pa i ona desnica Domovinskog pokreta i lijeve opozicijske stranke osim IDS-a koji je odlučio da ne želi biti dio tog projekta. Jasmine, koliko je Ćorić sada uteg Plenkoviću? On ga brani, branio je prethodno i neke druge svoje ministre koje onda kasnije smijenio. Misliš da može to biti ikakav ozbiljniji udar na vladu? Pa ne, sigurno na način da bi Ćorić mogao biti smijenjen, jer mislim, opozicija ne može smjenjivati ministre. Ako se dogodi da opozicija smjenjuje ministre, onda vlada de facto pada, jer onda ne vlada Plenković, onda vlada neko drugi ko može okupiti tih 76 glasova u Saboru za neki politički potez toliko dramatičan kao što je smjena nekog ministra. Jasno je naravno da će HDZ lažno predstavljati izglasavanje povjerenja Ćoriću kao svoju veliku političku pobjedu, vjerojatno bi to radio neko drugi da je na vlasti, ali ne radi se o tome, radi se o tome da se jedna tema ubaci u javnost. Evo, mi sad pričamo o Ćoriću i o njegovom radu, o tome je li većina dovoljno čvrsta ili nije, i mislim da je tu već opozicija ispunila svoj cilj. U prošlom mandatu je bio cijeli niz opoziva ministara, niti jedan ministar nije smijenjen, međutim većina tih ministara za koje se traži opoziv nakon nekoliko mjeseci javnog pritiska su morali otići. Tako da ne bih isključio da se i u slučaju ministra Ćorića dogodi sličan scenarij. Zapravo pokazalo se u prošlom Plenkovićevom mandatu kad oporba nekog prozove na ovaj način da traži njegovu smjenu, da je to dosta loša najava za dane, tjedne, mjesece koje slijede za tog ministra koji će nesumnjivo biti obranjen sad u Saboru. Ali što će biti, ne znam, na ljeto iduće godine, to je već puno teža prognoze. Ulazeći u samu suštinu ovih kritika koje idu za pogodovanje investitorima u Krš-Pađenama, iskočilo je Katarina ime bivšeg potpredsjednika vlade i bivšeg šefa HNS-a Ivana Vrdoljaka. Zanimljivo, izvlači ga na svjetlo dana upravo Radimir Čačić, njegov nekadašnji šef i mentor. Misliš li da tu može ova cijela priča u Saboru i rasprava povući za sobom i neke koji nisu očekivali da će biti povučeni? Zanimljiva mi je taktika koja bi mogla biti HDZ-ova i premijerova taktika na obrani rada vlade sad utorak kada će se o tome raspravljati u Saboru. Premijer je neki dan rekao da je najvažniji korak, odnosno davanje povlaštene cijene struje investitoru, napravila Milanovićeva vlada. I on tu je pazio, čini mi se barem da je pazio da ne koristi riječ Ivan Vrdoljak, jer Ivan Vrdoljak je bio njegov koalicijski partner pune 4 godine, odnosno HNS je i dalje koalicijski partner HDZ-a, tako da mislim da premijer mora biti tu oprezan kada koristi tu konstataciju Milanovićeva vlada je najodgovornija za taj projekt Krš-Pađene, a da pritom oporba odmah ne vrati, ali to su vaši koalicijski partneri. Tako da nekako na tom tragu očekujem da će se voditi rasprava. Sam Ivan Vrdoljak, zanimljivo je, oko njega ne želi istupati u javnosti. Prije nekoliko mjeseci, kad je bilo uhićenje Josipe Rimac, kad je otvorena cijela ta afera, tada Ivan Vrdoljak istupao u javnosti, pojavljivao se u medijima, branio svoju poziciju. E sada je u takvoj poziciji da ne želi davati izjave za medije, ne želi ništa neslužbeno niti službeno komentirati i želi se što više maknuti iz tog čitavog slučaja. Vidjet ćemo koliko će on dugo zapravo moći tu šutjeti, odnosno koliko će ga se prozivati za odgovornost. Zanimljivo mi je i da Zoran Milanović šuti na tu rečenicu koju mu je Andrej Plenković rekao u petak, a to je najodgovornija je vlada Zorana Milanovića. Ja sam tražila odgovor ureda predsjednika, nisu se htjeli osvrtati na to. Da, upravo to bi bilo i moje sljedeće pitanje. Koliko se može zapravo izuzeti iz ove priče odgovornost upravo Milanovića i njegove vlade za čitav projekt? Znamo kako je zapravo u zadnjim danima mandata, ako ne i zadnji dan, mijenjana ta tarifa. Da, ali što se tiče te tarife, ne čini mi se da je to nešto što se goni kazneno i na koji način. Tu su se neke druge stvari u toj aferi Rimac, aferi Krš-Pađene stavljale na dnevni red. Znači, čini mi se da se DORH, barem što mi znamo, ne bavi time da se pogodovalo investitoru i da mu se u zadnjim danima 2013. ili 2014. da mu se dalo bitno nižu cijenu otkupa struje nego što je zapravo
zapravo to krenulo sa prvim danom iduće godine. Tako da što se tiče tog nekakvog dijela, ne vjerujem da je tu, barem nema što se tiče strane DORH-a, nema nekakve odgovornosti niti Milanovića, niti Ivana Vrdoljaka, niti Tomislava Ćorića što se tiče one studije utjecaja na okoliš, ali naravno pitanje političke odgovornosti i kako će to politički akteri iskoristiti i prezentirati. Jasmine, još za kraj ovog razgovora, malo je zanimljivo zapravo da je Ćorić ta prva osoba na kojeg ide oporba, barem meni. Reklo bi se da u sve na zadovoljstvo koje postoji u javnosti i među opozicijskim zastupnicima upravljanjem ove krize, da će to biti ministar Beroš. Pa pretpostavljam da je oporba procijenila da u ovom trenutku možda nije baš najbolje udariti na ministra zdravstva koji kako tako, ali on je figura koja vodi sad cijelu ovu priču oko obrane od pandemije. S druge strane, naravno Beroš je bio nevjerojatno popularan do prije nekoliko mjeseci, sad je nevjerojatno nepopularan, ali tako to ide u politici, ali s druge strane čini mi se da Ćorić možda još mrvicu nepopularniji i da ima nešto niži rejting u javnosti i da su ispravno procijenili kad su zaključili da je bolje da prvi udar bude ovaj na ministra Ćorića, a ne na ministra Beroša, jer da su udarili odmah na Beroša, sasvim je sigurno da bi vlada iskoristila to kao još jednu priliku da kaže da eto opozicija potkopava obranu zemlje od koronavirusa, što je zapravo užasno teška optužba koju je nekoliko puta ponovio Andrej Plenković u zadnjih nekoliko mjeseci. Ako samo kratko mogu dodati, Tomislav Ćorić je načet još prije parlamentarnih izbora, od svim tim aferama se pričalo nekoliko mjeseci prije. Očito je jako važan premijeru Plenkoviću da ga je ostavio i u ovom novom sazivu vlade, a Beroš je vrlo vjerojatno sljedeći u Saboru za opoziv. Ba, gotovo sigurno. Da. Samo za kraj kratko ćemo prokomentirati daljnji nastavak ovog verbalnog rata na relaciji ured predsjednika premijer. Ponovno, dakle, nesporazum oko ovih nadležnosti nad tijelima nacionalne sigurnosti i predsjednik prigovara da zapravo koordinacija za domovinsku sigurnost nije trebala samo vladi nego i njemu dostaviti zaključke. Tvrde da nije dobio poziv, odnosno termine za sjednicu nacionalnog vijeća. Katarina, po tebi, kud to vodi? Je li tu premijer ili vlada prekoračio neke svoje ustavne ovlasti? Pa općenito od početka je pogrešno što eto premijer nije htio očito vidjeti predsjednika u četiri oka, pa nije sazvao sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost odmah kada se dogodio taj napad na Markom trgu, nego išao s tim varijantama koordinacije domovinske sigurnosti koja priprema sve. Ako je predsjednik govori istinu, ako je to točno da mu nije dostavljeno izvješće s te posljednje koordinacije, to je naravno loše. Opet s druge strane, vlada nakon apela predsjednika dajte mi izvješće, tvrdi da je poslala poštom to u petak navečer, onda se jučer oglasio predsjednik koji kaže da mu nije došla pošta, onda se opet iz vlade se vraća loptica, pogledajte malo bolje svoju poštu, tako da situacija je prilično nevjerojatna, ali čini se da bi do sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost ipak trebalo u skorijem vremenu doći. Jasmine, nadajmo se da nećemo imati potrebu za proglašavanjem izvanrednog stanja zbog pandemije, jer čini se da dva ključna čovjeka koji bi u tom slučaju trebala surađivati doslovno ne mogu naći zajednički jezik i dogovoriti se oko toga da li je neko dobio neki dokument ili ne. Samo ako Sabor ne može zasjedati, a Sabor će moći zasjedati, tako da se ne moramo bojati izvanrednog stanja. Nema kontroverze u ovoj priči. Vlada je jednostavno prekršila zakon. To je sasvim jasno. Zakon o sustavu domovinske sigurnosti, slobodno mogu svi googlati, članak 13, stavak 3, izvješće sa sjednice koordinacije za domovinsku sigurnost dostavlja se predsjedniku Republike Hrvatske, predsjedniku vlade, predsjedniku Sabora. Sjednica je održana prošlog tjedna, Plenković je više puta govorio o njenim zaključcima. Poslali su izvješće predsjedniku u petak, prije dva dana. To je kršenje zakona i to treba jasno reći. Hvala vam kolege na vašim komentarima u ovom dijelu točke na tjedan. Mi ćemo na kratku stanku pa se vraćamo u Tente. U studiju Točke na tjedan pozdravljam Tomislava Pilkića, organizatora drugog po redu hrvatskog antikorona prosvjeda, točnije prosvjed koji ste vi prijavili za nedjelju. Zove se Tražimo ukidanje nacionalnog stožera civilne zaštite. Koliko ljudi očekujete? Dobro, najprije vas moram ispraviti. Ovo nije antikorona prosvjed. Znači, mi nismo tu došli prosvjedovati protiv same bolesti.
niti pokaziva da virusa nema ili nešto tako. Mi smo došli prosvjedovati protiv stožera i protiv Vlade Republike Hrvatske koja je takav stožer postavila i protiv mjera za koje smatramo da su promašene i ne vode nikamo. Koje konkretno mjere vas smetaju? Pa konkretno većina mjera je promašena. Radi se o tome da mi te mjere možemo gledati po cijeloj zapadnoj Europi i one u pravilu ne vode nikamo. Sve te mjere nisu dovele ni do kakvih rezultata i općenito je problem u tome što se cijela ova kriza može riješiti samo na dva načina. Jedan je model onaj koji je imala Kina, to je potpuna blokada cijele države, oduzimanje svih prava. Na taj način gurnuti ljude u kuće 3 mjeseca i čeka da virus prođe. To u našem sustavu jednostavno nije moguće. Drugo rješenje je nešto kao što ima Švedska. Jednostavno pustiti taj virus kontrolirano da se širi, paziti na one koji su ugroženi, to su stare osobe, i one koji su imunokompromitirani, i to je to. Sve ovo između što imamo, znači ti lockdowni koji su nekad segmentalni, nekad idu u malo jačem obliku, tako je, to ne vodi nikamo. Kaže, možemo gledati sad primjere po Belgiji, po Nizozemskoj, te zemlje su jednostavno uvele lockdown, i on sad već 2-3 tjedna ne pokazuje rezultate. Ali vi govorite zapravo isto ono što govori premijer Plenković i ministar Beroš zadnjih dana kada objašnjavaju zašto Hrvatska i dalje ima dosta liberalne mjere. Svud oko nas se zatvaraju, doista se zatvaraju poslovi i trgovanja. Mi u ovom trenutku nemamo lockdown. Nemamo zato što je vlada i pod pritiskom ljudi. Jer mi smo jedina zemlja u Europi koja ima ovako veliku, na primjer, Facebook grupu koja djeluje protiv vlade. Znači da vlada ipak neko ogromno nezadovoljstvo i oni se boje uvesti lockdown. Mi smo imali primjer u Srbiji kad su pokušali s policijskim satom, pa je to, nažalost, dovelo do nemira. Isto tako problem su i financije. Mi znamo kako država stoji, jer dovoljno je malo to proučiti cijeli taj sustav i Hrvatska jednostavno nema novaca, ne može se priuštiti kao jedna bogata Nizozemska da ide, na primjer, u takve blokade. Kako onda, tako znači, da tražimo ukidanje nacionalnog stožera. Ok, sutra se ukine nacionalni stožer i kako se Hrvatska onda po vama treba nositi s pandemijom? Tu je više modela kojih se može napraviti da bi se to dalje rješavalo. Ono što je naš temeljni cilj je da to preuzme struka. Znači, znanost i epidemiolozi koji neće biti ovisni o stranci. Mi sad imamo situaciju da u Zakonu o sustavu civilne zaštite stoji odredba da članovi stožera moraju biti te i te osobe, poput ministra zdravstva i tako dalje, koji su članovi ujedno i stranke. I to je problem jer u tom slučaju ta osoba sigurno neće donositi mjere koje su na znanost, jel, koje bi trebali ići u tom smjeru, nego koriste mjere koje odgovaraju stranci. Zar se ne mislite oni da sami priznaju da se na sastancima dogovaraju, jel? Tako je, da. Tako, između omjera politike i upravo struke. Tako, imali smo primjer recimo za sezonu, jel, preko ljeta, kada jednostavno praktički usvojen švedski model samo zato što su nam trebali novci, tako da. Evo, zar se ne bojite, na primjer, da bi upravo da struka preuzme primat, da bi zapravo mjere bile puno strože od ovoga ne, što je sada? Tamo gdje struka preuzme, tamo nema restrikcija. Struka znači da tu nisu samo epidemiolozi, nego i psiholozi i ekonomisti i tako dalje. Znači, jednostavno, mi već imamo mjesecima i mjesecima psihologe koji upozoravaju da cijeli taj sustav ovako dugoročno nije održiv. Jer ono što mi radimo je ljude stavimo u karantenu. Nakon 2-3 mjeseca virus se smiri. E sad, je li to posljedica te karantene ili nečega drugog, to ne možemo ni znati. Onda virus se opet vrati za 2 mjeseca, pa ćemo opet u karantenu i tako možemo ciklički se vrtiti u krug, ne znam, 3 godine. Jel? Što smo, vratimo se na pitanje koliko ljudi očekujete. Jeste li na neki način se osigurali da ti prosvjedi proteknu mirno ili uopće cilj da proteku mirno? Vidimo u brojnim državama oko nas, u susjednoj Sloveniji, u Njemačkoj, u Francuskoj, ti prosvjedi znaju biti dosta kaotični, puni nerada. To se naravno u tim zemljama dogodilo, jel, to ne možemo negirati. Međutim, mi smo pričali naravno i s policijom. Policija je nama dala dozvolu. U pravilu bili su jako ljubazni, ne mogu tu sad lagati, skupljati neke bodove. Doslovno su nam i pomagali oko te organizacije, tako da policija nam je rekla da njima u interesu nije da tu nastane neki kaos. Ljudi mogu slobodno doći, mi ćemo sa svoje strane poduzeti sve što je moguće da to ne ode u neku takvu stranu i što se nas tiče i neće otići. U tim zemljama je najveći problem nastao kad je zapravo policija pokušala upasti u masu i rastirati taj prosvjed. Neće dogoditi, tako da iz tog razloga nema nikakve osnove da bi došlo do takvih. Koliko ljudi očekujete, gdje se zapravo prosvjed održava? To održava se na Trgu kralja Tomislava, tamo je okupljanje u 15 sati, onda poslije idemo na jednu šetnju prema Trgu Bana Jelačića. Tako je, i tamo ćemo imati
tu glavnu manifestaciju. Imat ćemo nekih... Ko su govornici? Govornici su obični ljudi, članovi grupe. To je ono što smo zamislili od samog početka djelovanja grupe. Znači, nismo pozivali nikakve saborske zastupnike, bilo kakve ljude koji su javne osobe, nego to su najobični članovi grupe. Imat ćemo čak i jednog stranca koji će nam nešto malo više reći o stanju u svojoj zemlji. Ovo ostalo su pravilno ljudi koji su imali ili neka osobna oštećenja od odluka stožera ili nešto slično tome. Kad govorite o oštećenjima, najavljivali ste u početku kad je grupa osnovana, najavljivali ste tužbu za na neki način povrat štete za one koji su oštećeni mjerama stožera. Je li ta stvar pala u vodu nakon odluke Ustavnog suda koje je zapravo dosta tih odluka stožera blagoslovio? Pa dobro, Ustavni sud je praktički sve blagoslovio. Čak i tu odluku o nedjelji je samo na pristojan način rekao da segmenti te odluke ne odgovaraju. Što se tiče te tužbe, mi ćemo nju staviti na sud, pa što bude da bude. Ja i dalje smatram da tu postoje dosta velike šanse. Radi se o tome da mi kada tu stavimo tužbu na niže razini, to ne funkcionira na isti način kao što funkcionira Ustavni sud. Dakle, tu ipak treba biti neko sudsko vijeće. Odluka mora biti obrazložena na, ne znam, 20-50 stranica, nije bitno. I oni će morati dati dobre argumente na ono što mi napišemo u toj tužbi. Što se tiče same tužbe, od nje nismo odustali. Ona je praktički već i gotova. Ono što mi, gdje mi zapinjemo trenutno je taj administrativni dio. Jer vi morate pripremiti udrugu koja bi preuzela na sebe teret te tužbe kako ne bi pojedinci u to ulazili, ako uopće mogu, jel to sad nismo ni provjeravali. I treba skupiti novce i tako dalje, obavijestiti sve te ljude, govorimo o stotinama, odnosno 2000 ih se bilo prijavilo, koliko je to već bilo. Tako da nismo odustali, ali treba imati na umu da to sve zahtjeva ogromno vrijeme, financije, nažalost. Ja iza sebe nemam neke pokrovitelje ili nešto tako koji bi mi dali, ne znam, novce, tako da mi sve moramo se sami snalaziti. Kao i za taj prosvjed, kao i za tu tužbu. Uglavnom, okvirno tome ćemo se više posvetiti poslije prosvjeda. Ja očekujem da ćemo konačno razriješiti taj statut i sve to što trebamo za udrugu, to predati. Evo, u najboljem slučaju do kraja godine očekujemo da će to biti na sudu. I... Još nisam čula tu brojku koliko ljudi zapravo očekujete sutra. A ne možemo to znati, jel? Kažem, može se dogoditi da dođe 20.000 ljudi, može doći 1.000 ljudi. Mi imamo veliku grupu, to je 160 i nešto sitno 1.000 ljudi, tako da očekujemo da će u skladu s tim biti dosta velik odaziv. Kažem, ljudi moraju znati da se ne trebaju bojati, mi nećemo ni na koji način doprinositi da tu bude bilo kakvih sukoba. Što se tiče teme prosvjeda, mislim da je ona dosta široka, obuhvaća cijeli niz građana, govorit ćemo dakle o vladi, o stožeru, tako da se ne moraju ljudi bati da će se tamo na pozornici pojaviti neki saborski zastupnik ili bilo što slično. Tako da jednostavno nadamo se da će biti što više ljudi, mi ljude pozivamo koliko možemo preko društvenih mreža i što bude, bude. Gospodine Pirkiću, hvala vam puno na ovom gostovanju, također se nadam da će prosvjedi proteći mirno kako su i planirani. Hvala i vama. Na Zoom vezi u ovom trenutku trebala bi ih imati Zorana Kusovca, političkog analitičara. Dobar dan, Zorane, dobrodošli u Točku na tjedan. Dobar dan. Čuli ste govor izabranog američkog predsjednika Bidena. Razumljivo, veći dio govora usmjeren Amerikancima, američkim prilikama, no dosta važne poruke čuli smo i za svijet, za povratak multilaterizmu. Što zapravo može očekivati Europska unija, pa onda naravno i naša regija od novog američkog predsjednika? Prije svega može očekivati dijalog, može očekivati jednu Ameriku koja sluša, Ameriku koja razgovara sa ostatkom svijeta, koja neće se uvijek složiti sa ostatkom svijeta, ali prije svega to će biti jedna Amerika koja neće biti Amerika diktata, koja neće biti isključivo amerocentrična. Naravno da će svaki američki predsjednik, pa i Joe Biden, prvo gledati interese Amerike. No to je nešto što svaka normalna država inače čini i nešto sa čime je Europa živjela od 1945. da ne kažem stoljećima. Dakle, kada jedna Amerika funkcionira normalno, onda i svijet normalno može ulaziti u interakcije sa tom Amerikom, što nažalost za vrijeme Trumpa nije bio slučaj. On se jednostavno ponašao kao slon u staklarskoj radnji, no ta staklarska radnja uključivala je stotine milijuna ljudi i vrlo važne sporazume. Dakle, očekujem da će Biden kao jednu od prvih stvari koju će napraviti, vratit će Ameriku u svjetski dijalog. Dakle, sve organizacije iz kojih je
Trump izašao, mogu očekivati da će Biden pokrenuti što prije jedan konstruktivni dijalog i u mnoge će se i vratiti. Naime, ne treba gajiti nade da će se vratiti u sve. Tu prije svega recimo mislim na UNESCO gdje je problem duži nego što je sam Trump i Trumpova administracija, ali u svakom slučaju veliki broj međunarodnih organizacija, međunarodnih mehanizama, međunarodnih sporazuma, Biden će se vratiti. Najveća razlika između Trumpa i Bidena, osim naravno ideološke i osobne i tako dalje, ali najveća razlika u državnom pristupu, odnosno u pristupu državi jednoga i drugoga, je taj što je Trump čovjek koji prije nego što je postao predsjednik nije imao ni jednu funkciju u državnom aparatu. Dakle, nikada niti jednu. I on je u tome apsolutna iznimka u Americi. Svi prethodni američki predsjednici imali su nekoga iskustva u sustavu. Ili su bili u politici, ili su bili u vojsci, barem dio svoje karijere. I oni su jednostavno znali kako stvari funkcioniraju. Znali su kolika je važnost očuvanja sustava. Dakle, Trump to nije znao i Trump jednostavno sve i da imao dobru volju da sustav očuva, a nije, on jednostavno ne bi znao kako sustav funkcionira. Što se najviše vidjelo u njegovom pristupu u svjetskoj diplomaciji, koja naravno nije diplomacija, to su više bili nekakvi ad hoc sporazumi, pri tome mislim i na Balkan, pri tome mislim i na Bliski istok. Dakle, on je jednostavno urušavao bit same države. Prva stvar koju će Biden napraviti kao iskusni političar, kao čovjek koji je preko 40, skoro 50 godina u sustavu, koji je bio i u Senatu, koji je na kraju krajeva u Senatu vodio odbor za vanjsku politiku. Dakle, on će prije svega vratiti State Department u igru, on će profesionalce, iskusne političare vratiti na mjesto koje im pripada. Dakle, i dalje će Biden donositi konačne odluke, ali te će odluke pripremati profesionalci State Departmenta, a ne diletanti kao Jared Kushner. Dio tog velikog diplomatskog iskustva Bidenovog o kojem govori svakako se odnosi i na ovu regiju i na Balkan. Biden je tu dolazio u nekoliko navrata i za vrijeme bivše Jugoslavije, za vrijeme rata na području bivše Jugoslavije. Možemo li reći da njegova administracija i on, s obzirom na to osobno iskustvo, će imati nekakav fokus na ovu regiju ili ne? I još dodatno pitanje, vrlo laički rečeno, mogu li države čiji su lideri otvoreno podržavali Donalda Trumpa poput Janeza Janše, pa u neku ruku i Vučića, očekivati bilo kakvu vrstu odmazde? Balkan neće biti u fokusu, barem u prvih godinu dvije Bidenu, no to ne znači da se on njime neće baviti. Naime, Trump, 4 godine Trumpove rušiteljske vlasti ostavili su tolike probleme u Americi, u svijetu, da se ona njima mora baviti prije svega po prioritetima, po tome koliku je opasnost od destabilizacije i od jednostavno trajnog prekida svih veza Trump ostavio. Tako da će to prije svega biti Bliski istok, to će prije svega biti odnosi s Europskom unijom i to će prije svega biti multilateralni sporazumi. Dakle, Balkan nije u fokusu Trumpa. Jednostavno, u ovom trenutku Balkan ne predstavlja toliki problem, nije aktivno žarište, što ne znači, naravno, da se Trump njime neće baviti. Naime, ovih dana sam upravo gledao jedan Bidenov govor iz kraja 95. godine, iz prosinca 95. kada su se prvi američki vojnici raspoređivali u Bosnu kao dio snaga za provedbu Daytonskog sporazuma. U govoru koji je u Senatu održao nekih 20 i nekoliko minuta, bio sam impresioniran koliko je Biden bez čitanja, bez zabilješki, koliko je suvereno vladao temom, koliko je dobro poznavao situaciju, koliko je znao sve učesnike sa svih strana, koliko je znao lokacije, mjesta, govorio je o Kiseljaku, govorio je o Tuzli, govorio. Dakle, jednostavno, on danas možda izgleda kao dobri djed,
Međutim, on je ozbiljan političar, on je čovjek koji je bio fokusiran na to što radi, on je čovjek koji se vrlo ozbiljno bavio time čime se bavio, tako da je vrlo realno očekivati da će on barem jednom tjedno imati na stolu jedno kvalitetno izvješće o Balkanu i da neće dopustiti da ga loši političari lažu. Na kraju krajeva, javnosti možda nije poznato, Biden je prvi puta bio u bivšoj Jugoslaviji u veljači 79. Kao službeni predstavnik Amerike na sprovodu Edvarda Kardelja, koji se smatra u tom trenutku Titovim ideologom i možda brojem dva bivše Jugoslavije. Dakle, on je od 79. godine na ovom području i jednostavno on pamti, sjeća se, zna tu dinamiku. Dakle, u svakom slučaju, iako prostor bivše Jugoslavije neće njemu biti fokus, on će vrlo voditi računa da tu ne dolazi do nekakvih ekscesa, a i siguran sam da će se baviti problemima koje će naslijediti jednostavno po prirodi stvari od Trumpa, a to je tobožnji sporazum između Srbije i Kosova, koji niti je sporazum, niti bilo što rješava. Na koji način bi mogao Bidenov izbor utjecati upravo na taj vrlo važan proces koji se događa, proces pregovora Beograda i Prištine? On će svakako biti za nastavak tih pregovora, ali neće pokušavati da to riješi izvan sustava na način kako je to pokušavao Trump preko Grenela. Naime, taj tobožnji navodni sporazum između Beograda i Prištine, on nije ni sporazum, jer jednostavno te dvije strane između sebe nisu ništa potpisale. One su samo u Trumpovoj kampanji, da bi poslužile Trumpu, došle njemu na noge i svaka je dostavila neko pismo namjere, obvezala se što bi ona mogla učiniti, trebala učiniti itd. Dakle, to je bio jedan diplomatski skandal i za Srbiju i za Kosovo, jer i jedna i druga strana je nešto dala bez garancije da će nešto dobiti. Najvažnije je što ta navodna mirovna inicijativa Trumpova, ona nije stavila Srbiju i Kosovo u dijalog, dakle nije aktivno pokrenula direktnu komunikaciju između njih, tako da se ona sada, kada se zna da Biden dolazi i preuzima Ameriku, može smatrati potpuno mrtvom, dakle jednostavno ona više ne postoji i ovo što postoji na papiru je savršeno nebitno. Kako će on postupiti, još uvijek ne znamo, ali sigurno je da će cijeli proces vratiti pod ingerenciju State Departmenta kao Ministarstva vanjskih poslova, da će vratiti profesionalce koje je Trump i njegov neuspješni buldožer Grenell marginalizirao, tako da ćemo vidjeti ponovo one ljude koje često smatramo dosadnima i neučinkovitima, ali ljude koji godinama i desetljećima rade na Balkanu i koji su sve ove male korake koji su se uspjeli postići za sve ove godine, pripremili i napravili. Za kraj našeg razgovora, vrlo važno pitanje, a to je, može li se očekivati bilo kakav angažman Bidenove administracije na svojevrsnoj rekonstrukciji Daytonskog sporazuma i stabilizaciji odnosa u Bosni i Hercegovini? Znamo da je zapravo pod Bidenovim mandatom su uvedene sankcije za Milorada Dodika. Što se tiče Dodika, on je ovim praktično gotov. Dodik je već nakon godina u kojima se stalno na nekoga izvlačio, stalno fabricirajući, producirajući nove krize, uspijevao opstati kao netko tko obećava da će ih riješiti. Biden je jednostavno previše iskusan da bi dopustio da to Dodik još jedan put napravi. Dakle, ovo je kraj Dodika, to će naravno potrebati još neko vrijeme, međutim, moram reći, Dodik se pokušavao jako dugo oslanjati na Izrael i na izraelsku podršku u svom mešetarenju i zamućivanju vode u Bosni, no nakon ovoga i Izrael je jedan od velikih gubitnika, jedan od najvećih globalnih gubitnika, jer je jednostavno bio previše privržen svakoj Trumpovoj gluposti, tako da Izrael u ovom trenutku sigurno neće imati ni snage ni volje podržavati Dodika. S druge strane, moram naglasiti da Biden sigurno sada odmah neće krenuti u bilo kakvu izmjenu Daytona. To bi zahtijevalo
daleko stabilnije odnose i bolju pripremu. Ali za Hrvate u Bosni i Hercegovini poruka Bidenovog izbora je da neće također više biti toga mešetaranja. Biden previše dobro poznaje Bosnu i odnose u Bosni da sumnjam da će dopustiti da se Hrvate u Bosni i Hercegovini svodi na instrument jednog uskog kruga HDZ-ovog vrha, tako da je to poruka istovremeno i za Hrvatsku. Hrvatska se dosta dobro pozicionirala u ovim izborima i predsjednik i premijer su imali vrlo korektne pozicije, korektne izjave nakon izbora za razliku od, na primjer, Janša i Vučića, gdje je Janša sigurno najveći gubitnik jer je do izbora otvoreno podržavao Trumpa, a nakon što su rezultati objavljeni u nekoliko vrlo glupih tweetova za političara njegovog ranga iskustva tvrdio da to još nije sve, da Bidena još nitko službeno nije proglasio, nego samo mediji i novinari. To reći to u trenutku kada je jedna Angela Merkel, kada je jedan Macron, kada je jedna Ursula von der Leyen priznala Bidenovu pobjedu i čestitala mu, to je politički glupo. Vučić je u sličnoj situaciji, on je naime otvoreno podržavao Trumpa, ali barem nakon objave rezultata nije ustrajao u tome, nego je rekao da podržavali smo Trumpa, mislim da bi za Trump za nas bio bolji, ali poznajem i Bidena, živjet ću s njim. Tu se koliko toliko izvukao, ali diplomatski je bio daleko uspješniji od Janše, koji je nakon ovoga sigurno najveći gubitnik, iako to za Sloveniju nema velike veze, jer jednostavno Slovenija ne funkcionira na tim osobnim odnosima, ali svakako da će mu Biden to pamtiti, kao što će pamtiti i Orbanu i Vučiću, i oni svakako u buduću interakciju sa Amerikom u tu utrku kreću sa jednim teretom na leđima koji će morati sami nositi. Zorane, hvala ti puno na ovoj prvoj analizi nakon govora, pobjedničkog govora izabranog predsjednika. Biće zanimljivo vidjeti kako će ići ti procesi jer Trump najavljuje pravno osporavanje ovih rezultata. Nešto kasnije o tome razgovaramo i analiziramo s Živom Đurovićem. Bio je ovo Zoran Kusovac. Ponovno smo u točki na tjedan. Vraćamo se temi koja već mjesecima dominira i globalnom i našom domaćom javnom scenom. Pandemiju koronavirusa Hrvatska je dočekala na neslavnom dnu ljestvice evropskih država u kojima je smrtnost od raka vrlo visoka. U proteklih 10 godina izgubili smo grad veličine Splita. Svake godine od raka oboli oko 25.000 ljudi. Hoće li pandemija samo pogoršati ovu nesretnu statistiku? O položaju onkoloških pacijenata u uvjetima pandemije danas razgovaram s gospođom Ljiljanom Vukotom iz udruge Sve za nju, koju pozdravljam u studiju do mog. Dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu, dobar dan. Na Zoom vezi pak imamo našeg uglednog onkologa Stjepka Pleštinu, predstojnika klinike za onkologiju na našem najvećem KBC-u, KBC-u Zagreb. Dobar dan, dobrodošli u Tente. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, zamolit ću vas da zajedno pogledamo jedan prilog pa nastavljamo odmah s razgovorom na ovu temu. Umjesto za bolesničkim krevetima, liječnici, sestre i ostalo medicinsko osoblje bolnice Dubrava prosvjeduju pred kamerama. Zašto? Zato što su COVID-19 pozitivne bolesnike učinili bolesnicima drugog reda. Liječe se u neadekvatnim prostorima bez osnovnih higijenskih uvjeta. Ponegdje bez dnevnog svjetla i bez ispravnih električnih instalacija. Liječe se i doniranim starim respiratorima u bolnici bez infektologa u punom radnom vremenu i bez mikrobiološkog laboratorija. Nisu samo pacijenti ugroženi, već i medicinsko osoblje. Bolesnike koji boluju od COVID-a moramo liječiti kao i sve druge bolesnike. I javnost mora znati jednu stvar, da ne liječe kreveti. Mi možemo pričati o krevetima. Ali da liječe kreveti, niko od pacijenata nikad ne bi došao u bolnicu, ne bi liječili bi se kod kuće. Ljude liječe ljudi. Ministar je apel čuo. Koja bolnica ima slične uvjete? Sve su bolnice daleko starije. Sve su bolnice paviljonskog tipa. Sve su bolnice bez potrebnih instalacija.
Dakle, klinička bolnica Dubrava, odgovorno tvrdim, je odabrana zbog svoje važnosti, zbog svoje infrastrukturnih elemenata, dakle, poglavito instalacije koje dopremaju kisik do svakog potrebnog kreveta. Medicinsko osoblje ne prosvjeduje zbog loših uvjeta, uvjeren je premijer. Ne vidim baš da su ni blok A, ni blok B, ni blok C, to biti cijela zgrada, u takvom stanju da su tamo uvjeti nehumani, da je bolnica katastrofalna. Ja jednostavno to ne vjerujem. To jednostavno nije istina. E, to je nešto drugo. To je nešto drugo. Ja sam zamolio ministra Beroša da malo to ispita pa da mi kaže gdje je keč. Plenković možda aludira na političke igre kojih su svjesni i zaposlenici bolnice. A kažu u bolnici vlada duopol, je li to istina? Vidite li vi taj... A ja vam s politikom nemam puno, ko mali čovjek bi rekla da. Daleko smo od pucanja, tješi ministar. Ja nemam dojam da je sustav krahirao. Ako se to desi, ja ću podnijeti ostavku. Covid bolnica nije za svakoga. Jako su teški uvjeti, jako je teško raditi. Obećane sestre sa Rebra dođu, vide, probaju i više se ne pojave. Teško osoblje KB Dubrava može pojmiti da ne mogu više liječiti sve kojima su potrebni. Emotivno reagiram isto kao i ovi ljudi koji su plakali preko telefona i pitali sestro, a gdje sad idem? Šaljemo im liječnicima primarne zdravstvene zaštite koje će ih dalje uputiti u Vinogradsku, Zaječevu, Rebro. Malobrojni i nezadovoljni liječnici, respiratori kojih nema dovoljno i političke igre prijestolja. Zima koja dolazi ne izgleda dobro. I dajte nam podršku, a ne sad izreza. Marko Perušić, N1 Zagreb. Evo dakle, zapravo smo pogledali ovaj prilog o svojevrsnoj mini pobuni u Zagrebačkoj bolnici Dubrava, upravo zato što su argumenti koji su medicinsko osoblje i liječnici koristili na tom prosvjedu bili ti da dio pacijenata, teških bolesnika, pogotovo onih oboljelih od onkoloških bolesti, neće više dobiti onu skrb koju su barem u toj bolnici dobivali. Profesora Pleština, imate li puno pacijenata koji su vam na Rebro stigli iz Dubrava? I imate li dovoljno ljudi, dovoljno liječnika da ih jednostavno zbrinete? Ja neću komentirati ovaj vaš prilog, iako je tamo bilo tvrdnji koje apsolutno nikako ne stoje i mogu reći, čak usuđujem se reći, da su sramotne. Mislite na tvrdnje koje su iznijeli zaposlenici Dubrave? Da, dio tih tvrdnji apsolutno ne stoji. Jedna od njih je recimo da je osoblje koje je došlo sa KBC-a Zagreb se pojavilo i nestalo. To je notorna laž i doista je sramotno. Ali ne bih se zadržavao na tome jer mislim da to nije konstruktivno. Dakle, mi jesmo preuzeli bolesnike iz KB Dubrava. Svi mi moramo participirati u ovoj borbi protiv epidemije. No to ne znači da sve bolnice moraju biti COVID bolnice, jer u protivnom ćemo srušiti sustav i nećemo moći raditi ono za što smo odgovorni, a to je zbrinjavanje i drugih bolesnika, jer pojavom COVID-a druge bolesti nisu nestale. Prema tome svako od nas treba preuzeti, govorim svatko od nas, ali i sve ustanove treba preuzeti određen dio tereta. KB Dubrava nema onkologiju, prema tome na moju kliniku za onkologiju, malo bolesnika direktno preuzeto, ali su preuzeti onkološki bolesnici koje je potrebno zbrinuti kirurški na naše klinike koje se bave kirurškim djelatnostima, različite klinike. Jednako tako, bolesnici koji su imali zakazan neki dijagnostički pregled su dobili prioritetni termin u posebnim uvjetima. Naravno, to znači da mi moramo reducirati dio našega redovitoga programa koji nije hitan. Onkološki bolesnici, dakle, su od početka ove epidemije, od proljetos, bili deklarirani kao prioritetni. Uz razna, dakle, ostala hitna stanja, nije bilo zaostatka u liječenju bolesnika koji su imali dokazanu zloćudnu bolest. Ono što se mi, nažalost, bojimo, to je da dio bolesnika nije prošao dijagnostičku obradu kojom bi se utvrdila zloćudna bolest. Profesor Pleština, da, mnogi i znanstvenici, vaše kolege upozoravaju upravo na taj jedan strah da će ljudi i zbog straha od COVID-a, a i zbog onda ipak posebnog funkcioniranja i modela u kojem su dijelom 2-3 mjeseca za vrijeme onog prvog proljetnog lockdowna funkcionirale bolnice, da će dolaziti u kasnijoj fazi bolesti, da će se kasnije dijagnosticirati. Možete li vi u ovih nekoliko mjeseci već primijetiti takav trend?
Dijagnosticirate li manje, dolaze li ljudi u višem stadiju bolesti? Nažalost, to što govorite je za očekivati. Mi točne podatke još nemamo jer je prerano, ali činjenica jest da je dio dijagnostičke obrade, poput endoskopije, primjerice, bio otežan. Dio ljudi je možda i ignorirao svoje tegobe, bojeći se više korone nego li nekog drugog, neke druge organske bolesti. Pritom je bio malo otežan i pristup liječniku obiteljske medicine i dijagnostičkim pretragama. Dakle, opet se vraćam na isto. Onaj koji je imao dokazanu zloćudnu bolest i započeo svoje liječenje, ili ukoliko je i bio aktualno bez aktivne zloćudne bolesti, ali visoko rizičan za njen povrat, taj je bio nastavljan kontrolirati se i tretirati kako je to uobičajeno. No, nažalost, ako pogledamo da je otprilike 24.000 bolesnika godišnje novo oboljelih, što bi značilo, ako podijelimo ugrubo 12 mjeseci, da su to 2000 novih godišnje, mjesečno, oprostite. Mi nismo viđali 2000 novih. Da kako, ja mogu imati i krivu impresiju, jer gledam svoju ustanovu za cijelu zemlju, još podataka nemamo. A kako je dolazilo do preljevanja bolesnika iz ustanove u ustanovu, tako to možda i nije relevantna slika. Ali u svakom slučaju, ono što se bojimo, to je da ćemo zateći dio bolesnika u višem stadiju bolesti nego mi bismo to inače, a onda naravno i prognoza takvih bolesnika je lošija. Gospođo Vukota, kao što je rekao profesor Pleština, zapravo od početka pandemije neprestano se ističe i od strane ministarstva, ministra, onda i svih nadležnih u bolnicama kako onkološki pacijenti ne bi trebali biti zakinuti. Je li to u praksi tako prema iskustvima žena koje okupljate u svojoj udruzi? Pa ja moram reći da briga o onkološkim bolesnicima nije bila samo deklarativna, nego je zaista bila stalna. Ono što je bilo u prvo vrijeme, dakle krajem ožujka, za vrijeme lockdowna, bio je veliki strah i zabrinutost da li će to zaista tako biti. Pa ako smijem reći, profesor Pleština zna da smo bili u jednoj maloj komunikaciji u kojoj mi je pomogao zapravo i ohrabrio da mogu pacijente umirivati. Dakle, mi sad post festum vidimo da je u lockdownu zapravo liječenje onkoloških bolesnika teklo nesmetano. Nemojte mi zamjeriti što to tako generaliziram. Moguće je bilo sporadičnih slučajeva gdje se nešto duže čekalo, ali ja zaista nemam niti jedan iskaz bolesnice da nije dobila svoju terapiju, da nije operirana ili da je bilo nekih većih poteškoća oko toga. Sasvim sigurno treba reći da su kroz sve ove protekle mjesece i pacijenti pokazali jednu veliku i disciplinu i strpljivost, ne samo kod čekanja na svoje dijagnostičke preglede, čekanja na terapiju, nego i kod strpljivog čekanja odgođenih kontrolnih pregleda. Dakle, imali smo tu jednu veliku zabrinutost, međutim, uspjelo se sve to skupa nadoknaditi, pa se tako nadamo i vjerujemo da će i ovi pacijenti koji su imali zakazane preglede, da li u okviru praćenja svoje onkološke bolesti, da li u okviru dijagnostike, biti na vrijeme obrađeni. I gotovo sam sigurna da će se kod toga pogledati što je razlog pretrage i da će se svakako stavljati na dnevni red prvo hitni pacijenti. Ono čemu se ja nadam zaista i vjerujem da će tako biti, da će pacijenti dobiti poziv i biti obaviješteni o svome novome terminu i toplo se nadam, evo jedan tehnički detalj, da liječnici obiteljske medicine neće morati pisati novu uputnicu. Gospođo Vukota, još jedno pitanje. Evo, profesor Pleština je upozorio na to da postoji određeni strah kod ljudi koji imaju možda određene simptome, ali se nekako više boje COVID-a i dolazaka u bolnice u ovim okolnostima, da postoji mogućnost da im se zapravo dijagnoza postavi u kasnijoj fazi kada je teško onda dobiti dobar ishod liječenja. Sami znate koliko je važno za rak dojke, a i za sve druge karcinome rano dijagnosticiranje. Funkcioniraju li dalje ove preventivne akcije, preventivni prijedlozi? Imaju li doista i žene koje se okupljaju u vašoj udruzi nekog straha od odlaska u bolnicu u ovim uvjetima?
Ima, ali ja ću vam ovako reći, nemojmo gledati sve bolesnike, da tako kažem, nemojmo ih trpati u isti koš. Nijedan onkološki bolesnik koji je u terapiji neće preskočiti odlazak na kliniku na svoju terapiju zbog COVID-a. To će možda učiniti oni koji bi trebali doći na neki probirni ili preventivni pregled. Ili zdravi ljudi koji će, eto, više se bojati korone nego svojih nekih simptoma koji bi mogli ukazivati na neku onkološku bolest. Vidjet ćemo sljedeće godine ili za malo duže vrijeme koliko ćemo zapravo registrirati oboljelih u ovoj godini. Potpuno je iluzorno očekivati da bi ih trebalo biti manje od 25.000, no ako ih bude, mi ćemo onda znati da taj ostatak ćemo sigurno registrirati sljedeće godine. Samo je pitanje u kojoj fazi bolesti, da li izlječivo ili neizlječivo. Za oboje mojih sugovornika još jedno važno pitanje. Imali smo određenu krizu između vlade i veledrogerija sa plaćanjem lijekova. Je li sad sve uspostavljeno, imali dovoljno lijekova za sve onkološke pacijente kod vas na klinici prije svega? U KBC-u Zagreb nismo imali do sada problem sa isporukom niti jednog lijeka, ne samo u onkologiji nego i inače, i nadam se da će to tako ostati. Koliko imam ja spoznaja, nema značajnih odgoda niti ispada u terapiji onkoloških bolesnika, a u konačnici, ako bi se to i dogodilo, mi smo spremni unutar sustava to riješiti. Ja sam istaknuo da je onkologija prepoznata kao prioritetna djelatnost za trajanja i ove epidemije, a onda i u krizi eventualno financijskoj odnosa s veledrogerijama. HZZO je, moram priznati, vrlo brzo reagirao i maknuo administrativnu barijeru. Drugim riječima, ako bolesnik ima postavljenu indikaciju i dobije odobrenje za liječenje nekim lijekom, ono se može temeljem tog odobrenja provesti i u prvoj najbližoj ustanovi, mjestu stanovanja koja je to sposobna izvesti. Drugim riječima, ja ne mislim da bi u ovome času, a nadam se da će tako i ostati, bilo koji bolesnik onkološki bio oštećen nedobivanjem terapije. Profesore Pleština, onda zapravo po vama jedini problem i strah koji zapravo postoji u ovoj situaciji jeste samo ponašanje pacijenata koji onda, dakle, možda se libe doći provjeriti neke svoje simptome. Sve drugo funkcionira za onkološke pacijente. Pa gledajte, ne bi ja htio reći da je sve savršeno i da ne može biti bolje, da ne bi krivo ispalo. Dakako da je prvo da netko, građanin bez dijagnoze prepozna svoju tegobu, javi se obiteljskom liječniku i bude upućen tamo gdje treba. Ono što nam je bio problem, a što se bojim da i može biti problem, je da su primjerice programi ranog otkrivanja, odnosno probira, bili zaustavljeni proljetos, sada isto otežano funkcioniraju, što je logično u ovoj situaciji. Dakle, tu vidim problem. Nećemo na vrijeme otkriti bolest i imat ćemo takozvanu migraciju stadija prema višemu. Sigurno je da ćemo se mi onkolozi i svi koji nam pomažu, jer onkologija je multidisciplinarna struka, truditi to čim više spriječiti, čim više anulirati utjecaj COVID-a. Ali zato treba suradnja svih. Mi do sada nismo imali velik broj onkoloških bolesnika proljetos, gotovo da se na prste to brojalo zaraženih, a i nismo imali značajan ispad broja osoblja. Nažalost, sada gotovo svakodnevno viđamo bolesnike sa onkološkom bolešću koji su COVID pozitivni i sve više osoblja nam ispada. Zbog toga još jednom apeliram, onkologija, onkološki bolesnik nije izolirani segment, on je dio ukupne populacije naše i moramo više raditi na tome da spriječimo horizontalno širenje infekcije, jer će ono zahvatiti i onkološke bolesnike i osoblje koje bi ih trebalo zbrinuti. Naravno, pridružujemo se ovom pozivu. Danas, nažalost, opet porazni podaci, iako su dani vikenda kada obično se manje ljudi testira. Prema najnovijim podacima Nacionalnog stožera imamo 2543 nova slučaja zaraze koronavirusom i čak 42 preminule osobe. Za kraj našeg razgovora, gospođo Vukota, jedna koalicija udruga pacijenata, posebno oni koji okupljaju onkološke pacijente, upozorila je zapravo da je Hrvatska jedna od rijetkih država u Europi koja još nema nacionalnu strategiju borbe protiv raka. Što to zapravo znači i zašto je važan taj dokument?
Radi se o inicijativi Hrvatska protiv raka, 11 udruga, među kojima su jedno pismo potpisale udruga Sveza Nju i koalicija udruga u zdravstva zajedno sa udrugama iz onkologije, jedne neformalne platforme. Dakle, to pismo je praktički otvoreno pismo, poslalo je na saborske zastupnike, vladu, predsjednika, saborski odbor za zdravstvo itd. Vjerovatno javnost sad već jako dobro zna da od 2009. godine pričamo o nacionalnom planu protiv raka, pa smo onda imali situaciju da smo zadnje 3 godine zaista kad je formirano povjerenstvo za izradu nacionalnog plana vrlo intenzivno radili na tome dokumentu 1-3 godine, dovršili taj dokument, u konačnici ga nazvali nacionalnim strateškim okvirom protiv raka, kako bismo stvorili bolje uvjete za njegovo, dakle za povlačenje i za financiranje, povlačenje sredstava iz Europske unije. To je jedan dokument koji bi trebao zaista korjenito, neću reći promijeniti, ali korjenito unaprijediti svaki segment i onkološke skrbi i liječenja, ali i primarnu i sekundarnu prevenciju. Dakle, od primarne i sekundarne prevencije preko liječenja sve do palijativne skrbi. To nije samo problem zdravstvenog sustava, to je problem svih resora u Hrvatskoj na određeni način, to je problem svih građana. Mi znamo da je društvo jako opterećeno rakom, mi znamo da je rak drugi po smrtnosti u našoj populaciji, ali ono što treba reći da u radno aktivnoj dobi do 65 godina rak je prvi uzrok smrtnosti naše populacije. Ako tome pridodamo iseljavanje mlađeg stanovništva radno aktivnoga, dakle, postavlja se i pitanje nekakvih i radnih resursa u ovoj zemlji. Taj nacionalni strateški plan, odnosno okvir, bi trebao unaprijediti svaki od ovih segmenata. To bi zapravo značilo da, evo, da ću to na primjer na spomenutome karcinomu dojke, da zapravo imamo prije svega razvoj zdravih stilova života i da se i u okviru i zdravstvenog i obrazovnog i svakog drugog sustava promiču zdravi stilovi života. U pogledu sekundarne prevencije, dakle, program koji imamo od 2006. godine za rano otkrivanje raka dojke, da se u taj program odaziva, ako već ne 90, barem 80 ili 85% žena. Za one koje nisu obuhvaćene programom, da su dovoljno prosvjećene i educirane, da se sa svojim liječnicima dogovaraju oko redovitih kontrolnih pregleda, samo pregleda ultrazvuka ili što je već potrebno u skladu sa njihovom nekakvom rizičnošću za razvoj bolesti. U slučaju da otkrijemo rak, potrebno je da to bude rano otkrivanje puno većem postotku nego što to činimo sad. Onaj segment koji se odnosi na liječenje, evo po nekakvoj mojoj slobodnoj procjeni iz iskustva u radu sa ženama oboljelima od raka, bi rekla da može čak i najbolje funkcionira. Ono što bismo trebali imati, a nemamo, nemamo nikakve programe rehabilitacije, nemamo nikakve programe reintegracije onkoloških bolesnika. Taj program bi mogao i na društvenom planu destigmatizirati i sam rak i samu bolest, ali destigmatizirati onkološke bolesnike i pomoći im zapravo da i njihov i društveni i radno aktivni status, dakle i socijalni i radni status budu puno bolji. I u konačnici taj program i strategija trebala bi donijeti takav razvoj palijativne skrbi koji bi ljudima koji su u palijativnim fazama bolesti omogućio jedan dostojan odlazak sa ovoga svijeta. Mi znamo da će u narednjem desetljeću svaki treći stanovnik Hrvatske tijekom svoga života u nekom trenutku dobiti dijagnozu raka. Ono što može spasiti živote, godine života, ono što može spasiti i potpuno izliječiti rak ako se otkrije u ranoj fazi uz adekvatno i pravodobno liječenje. Dakle, mi možemo spasiti puno života, možemo produžiti puno života, ali pritom moramo pratiti ishode liječenja, moramo prije svega znati gdje smo u cijeloj toj priči. Moramo imati onkološku mrežu, moramo bolje upravljati svojim resursima i moramo biti bolje organizirani. Napraviti takvu jednu implementaciju ovakvog strateškog plana znači praktički na neki način jednu rekonstrukciju, odnosno reformu zdravstvenog sustava, barem u ovom dijelu koji se tiče onkološke skrbi. Ali ciljevi koji su tu, spašavanje ljudskih života, poboljšanje kvalitete života, uspostava jednog sustava koji će omogućiti da i zdravstveni djelatnici u njemu bolje funkcioniraju, mislim da jednostavno nema alternativu. Strategija je napisana za razdoblje 2020.
2020. 2030. i nju bi trebalo donijeti ove godine kako je planirano. Evo, iskreno se nadam da će ministar Beroš unatoč ovoj bitki, pravom ratu koji se vodi sa pandemijom, naći vremena i volje da se doista donese ova važna strategija. Vama, dragi gosti, hvala na sudjelovanju u Točki na tjedan na ovu temu. Zapravo dobre i utješne vijesti smo čuli i poziv svima onima koji sumnjaju, koji imaju bilo kakve potencijalne sumnje, da se jave svojim liječnicima i pokušaju dobiti uputnice za preglede, za sumnju za onkološke bolesti. Za onkološke bolesti jako je važno da se stvar otkrije na vrijeme. Hvala vam još jednom na sudjelovanju u TNT-u. Hvala vam pozivu. U tri tjedna tri svirepa teroristička napada u Europi. Počelo je odrubljivanjem glave profesora u Parizu, nastavilo se napadom u crkvi u Nici u kojoj je na posebno okrutan način ubijeno troje ljudi, a potom je ovoga tjedna poklonik ISIS-a u suludom terorističkom pohodu u Beču smaknuo četvero i teško ranio više od 20 ljudi. O najnovijem valu terorizma koji u javnosti često prati pridjev islamistički, a nerijetko i islamski, i o tome kako ovakvi događaji utječu na suživot muslimana u europskim zemljama, pa i u Hrvatskoj, o Točki na tjedan razgovaram sa zagrebačkim muftijom Azizom Efendijom Hasanovićem. Dobar dan, dobrodošli u Točku na tjedan. Dobar dan, hvala na pozivu. S obzirom, evo, kao što sam rekla uvodno, da su počinitelji ovih terorističkih napada muslimani, često se uz terorizam dodaje taj pridjev islamistički, a vrlo nerijetko na ovim predjelima može se čuti i pridjev islamski. Kako bi vi okarakterizirali ove napade? U više navrata rekao sam da i potičem da nisam samo ja u tome, već svekolika pozornica vjerskih muslima, i muslimanskih i nemuslimanskih autoriteta, govorimo da terorizam nema naciju, nema vjeru, nema ništa osim počinitelja. To što je netko musliman, što je nemusliman, a počinio je teror ili terorizam, njega treba okvalificirati isključivo po tom osnovu. Ovo spajanje islama sa terorizmom i izričaj koji možemo čuti, islamski terorizam ili islamistički centar, ili čak do te mjere određeni islamofašizam da nazivaju, to je stvarno nespojivo sa riječ islam, koji u svom korijenu ima riječ ljubav, ima riječ mir, ima riječ razumijevanje, ima riječ uvažavanje, ima riječ poštivanje itd. S tog naslova bih volio da oni koji koriste ove termine, da budu odgovorni, maksimalno odgovorni, jer time daju puno prostora mnogima da kažu zašto bih ja danas kao musliman koji živim u Zagrebu ili onaj koji živi u Parizu, zbog nekog koji je počinio negdje bio na meti nekakvih takvih vandala. Osuđujući svakako sve što ste nabrojali, to sam osudio i putem veleposlanstava, to sam osudio javnim priopćenjem koji jeste, ali ne možemo prihvatiti da je to islamski terorizam, jer to nema veze sa islamom. Islam je sasvim nešto drugo, to je jedan kompletan sustav vrijednosti koje treba tako promatrati. Da, upravo sam to htjela pitati. Ovakvi napadi vrlo često se koriste i nakon njih kreće u jednom dijelu i medija i javnosti zapravo povezivanje i ocrnjivanje islama kao mrzilačke religije usmjerene na uklanjanje nevjernika, i onda se koriste i izvlače različiti citati iz islama koji pozivaju na uklanjanje nevjernika. Takvi citati doista postoje. Kako vi, recimo, kada prenosite učenje islama djeci, kako objašnjavate i takve citate? Mi objašnjavamo djeci da je islam vjera mira, da je islam vjera razuma, da je islam vjera središnjeg puta, kao što i jest. Ti citati koje imate, oni se vade uglavnom iz konteksta kuranskog kazivanja i onda se zloupotrebljavaju. Tako da oni koji žele da nađu nekakva svoja opravdanja, da blate i pljuju po islamu, onda se hvataju za to uzimajući određene citate iz Kur'ana koji se vade iz konteksta njihovog i objavljivanja i njihovog oficijelnog, da kažemo, tumačenja koje danas imamo. Tako da je odgovornost na nama koji tumačimo Kur'an da ga posadašnjimo ili da na neki način ga tumačimo u skladu sa vremenom u kome mi živimo
i to činimo na jedan vrlo kvalitetan način. Sve ovo što se ne uklapa u službeno tumačenje islama je zlouporaba islama, zlouporaba temeljnih vrijednosti islama koji zagovara mir, koji zagovara zajedništvo, koji zagovara pomaganje drugima i sada da ne nabrajam. Ali zagovarate kad govorimo o terorizmu koji, evo, vidjeli smo ovim posljednjim napadima, ima jednu potku ili zajedničku poveznicu da su sve to ljudi koji upravo na radikalan način tumače islam i islamska učenja, da se zapravo to ne spominje. Ne bi li možda bilo učinkovitije da se jasno ogradi od upravo takvog tumačenja islama i da se kaže da to je teror koji je povezan sa lošim tumačenjem islama? Ja ne bih rekao lošim tumačenjem, nego nerazumijevanjem islama. Ja sam zato prošle godine izdao knjigu Razumjeti islam. Zašto? Jer upravo želimo da razumijemo islam onakvim kakav islam jest. A sve ove pojavnosti koje ste spomenuli i koje spominjemo često, uglavnom su plod nerazumijevanja ili zlouporabe islama. I što je još važno ovdje istaći, da najveću štetu od toga imaju islam i muslimani. Zašto? Jer ti otpadnici, govorim ciljano otpadnici, koji zloupotrebljavaju islam iz njegovog nerazumijevanja ili ciljanoga uništavanja islama, zaista nemaju mjesta u okvirima islamskih zajednica. I hoću još da kažem ovo, da niti jedan od tih počinitelja ne dolazi iz službenih, oficijelnih islamskih zajednica, već određenih parazajednica koje su plod određenih manipulacija različitih centara koje možemo naći i na istoku i na zapadu. Da se razumijemo, istu krivnju mi snosimo svi, i istok i zapad, kada je ovo u pitanju, podhranjujući određene centre raznim tumačenjima, raznim izjavama i vjerskih i političkih ljudi ne doprinose dobro. Zato ja uvijek apeliram i pozivam prvo sebe, pa pozivam sve političke ljude koji rabe ovu nekakvu terminologiju da budu odgovorni u tome. 2015. godine slušao sam, kad se dogodilo u Parizu, na Charlie Hebdo, jedna od novinarka iz Zagreba sa nekih naših televizija, javljam se ispred islamističkog centra u Parizu da vidimo što se to dogodilo. Možete zamisliti, sada ja kao čovjek odgovoran koji poznajem taj centar, poznajem te ljude u centru koji su ni krivi ni dužni, izloženi sada meti, medijskoj meti i napadima, bez ikakvog razloga. Nakon ovakvih događaja imaju li posljedice i muslimani u Hrvatskoj? Mi znamo da je muslimanska zajednica u Hrvatskoj vrlo, vrlo dobro integrirana, da je dio, sastavni dio nacionalnog bića, da to tako kažem, ali ima li posljedice? Evo posljedice da sam ja došao u studiju da pričamo. Evo to je posljedica. Takvih pitanja i upita novinara je bilo puno. Znači osjećate se da se morate braniti na neki način? Pa ja se ne branim. Ja samo želim da govorim ono što jeste islam i ono što jeste trenutna zbilja i da probam govoriti kako se što može prevenirati. Ovo je sve posljedice određenih stvari. Mi trebamo govoriti o prevencijama koje su vrlo važne, koje su vrlo značajne kroz odgojene obrazovne sisteme, kroz institucionalno priznanje islama. Gospođo, ne znam da li znate da je u Europi, u Europskoj uniji, samo 4 zemlje službeno priznaju islam. Austrija, Hrvatska, Španjolska i Belgija. Ostale zemlje nemaju regulirano pitanje islama i muslimana. Šta? Oni su, znači, pustili ljude da rade kako hoće. Organiziraju se kroz razne zavičajne klubove. Organiziraju se kroz razne udruge. I onda oni tumače islam. To nije rješenje. To nije ni pravilna integracija. To nije ni ono što bi trebala uljuđena zemlja da uradi. Nažalost, evo, posljedice su te i određena pitanja po koje pismo dođe. Više iz određene zabrinutosti šta se ovo dešava, možemo li mi šta učiniti ili ne možemo, ali u svakom slučaju ovo je jedna, ja bih rekao, civilizacijska sramota što se događa u jednoj uljuđenoj Europi koja poznaje demokratske vrijednosti, načela i sve ostalo, da ima određene stvari koje nije regulirala na najbolji mogući način. I da budem još krajnje
i ne polaže dovoljno prostora da se uredi to na neki način. Bojite li se vi da će odgovor na ovaj val nasilja možda ponovo biti, ne znam, zatvaranje određenih džamija ili islamskih centara za koji se možda procijeni da su radikalne? Jel bi to možda i bio i dobar put? Mene je ohrabrio skup drugi dan terorizma, veliki masovni skup u Beču nakon ovih događanja, gdje su izašli na ulice i Židovi, i kršćani, i muslimani, i sve kršćanske denominacije koje su htjele poslati poruku ili, bolje rečeno, potvrditi poruku koju je izrekao kancelar taj dan, a to je da nije riječ o sukobu između islama i muslimana, između kršćanstva i islama, već da je riječ između onih koji zagovaraju mir i male skupine onih koji to ne žele. Zajednica, svaka zajednica, vjerska zajednica i politička zajednica dužne su zajedničkim timom rješavati ili ići u prepoznavanje takvih centara i takve centre identificirati i poduzimati određene mjere. Činite li vi to? Imate li, recimo, suradnju i sa našom državom, možda i sa državom? Mi imamo izuzetno dobru suradnju. Mislim, prije svega, baš konkretno na tom cilju, na možda detektiranju onih učenja, onih imama, onih centara potencijalne radikalizacije. Mi u Hrvatskoj to ne možemo imati, obzirom na činjenicu, na samo ustrojstvo i institucionalni pristup organizaciji islamske zajednice koja na neki način upravlja svim procesima i čini sve da prevenira određene slučajeve. I mi imamo i skupinu migranata, oko 200 obitelji. Islamska zajednica ima centar za kulturu dijaloga koji vrši integraciju muslimana koji su došli u Hrvatsku i dobili međunarodnu zaštitu. Jednim projektom koji trenutno se provodi, koji je pod pokroviteljstvom Evropske unije, centar za kulturu dijaloga nadzire i prevenira ovakve stvari. Zašto? Jer obično mi smatramo trebamo samo dati gdje će stanovati, šta će jesti, šta će piti, zaboravljajući onu duhovnu dimenziju, zaboravljajući onu kulturološku dimenziju, zaboravljajući onu nekakvu običajnu dimenziju svih naroda. Ja sam dao na raspolaganje 6 imama da budu dio toga tima koji će na neki način voditi računa da svako dijete prođe odgojno-obrazovni sustav redovnog vrtića, redovne škole, a normalno i dodatno edukaciju koju provodimo mi. To je pravi put. Ministarstvo unutarnjih poslova prepoznalo je nas kao partnera u tome i dodijelilo taj projekat i on traje 3 godine i to je pravi put da zaštitimo sigurnost naših građana, ali isto tako da pomognemo tim unesrećenim ljudima kojima smo pružili međunarodnu zaštitu. Ja sam vas baš to htjela pitati. Vrlo često se zapravo nekako svede ta priča kad je riječ, kad se dogode ovakvi teroristički akti, svi kažu aha, to su migranti, to su ove izbjeglice koje Angela Merkel pustila u Europu. Međutim, mi vidimo zapravo da počinitelji vrlo često budu osobe koje su druga ili čak treća generacija rođena, odrasla i odgojena u europskim gradovima. Kako gledate na odnos Hrvatske države prema migrantima, posebno na ove koji su na našoj granici u Bosni i Hercegovini? Ja ne bih ulazio u odnose ko će ući u državu, tko neće ući u državu, zato postoje državne institucije i one trebaju da vode račune. Ali ono što očekujem da će država učiniti jeste da pruži punu zaštitu sigurnosti naših građana. To je ključno. Ono što je važno nama jeste da oni koji su već unutra i imaju međunarodnu zaštitu, da učinimo sve od sebe da ih kvalitetno integriramo u hrvatsko društvo. Čini li to Hrvatska država? Hrvatska država to čini kroz razni programe. Evo, jedan od programa sam ja sada naveo koji pratim, da kažem, na dnevnoj bazi. Nije samo Centar za kulturu dijaloga, tu su i druge organizacije koje se bave ovom tematikom, ali je važno znati da nema ni jednog djeteta u Republici Hrvatskoj da treba ići u vrtić, da ne ide u vrtić. Da nema ni jednog osnovnoškolca da ne ide u osnovnu školu. Da nema ni jednog srednjoškolca da ne ide u srednju školu. Govorimo o azilantima. Da nema ni jednog muškarca ili žene koja želi da radi, da nije urađeno. Mislim, o čemu mi govorimo? I kroz ove druge sadržaje mi pokušavamo pomoći državi, jer to smatramo svojom obvezom,
pomoći da se kvalitetno integriraju. To je naša misija, to je naša zadaća. Da, brojna zapravo istraživanja pokazuju da upravo velika opasnost, veliko područje radikalizacije može doći od ljudi koji su došli, a nisu se uspjeli integrirati, a države ih nisu mogle, kako bi rekla, osposobiti da nastave život sami. Vi tvrdite da to Hrvatska država radi uredno. Vrlo zašto vas to pitam? Zato što postoje brojni prigovori nevladinih organizacija od toga da se ne organizira sustavno učenje jezika i zapošljavanje migranata. Trenutno su u postupku dva tečaja jezika za one koji su došli. I tako imate svako 2-3 mjeseca. Postoji sustav i postoji sustavna briga i to je vrlo važno. Meni je to najvažnije da imamo adresu na koju možemo pokucati kada treba što rješavati. I to se rješava. Možda se ne rješava u sekundi, ali ne rješava se ništa u sekundi. Ali dozvolite mi samo još ovo da kažem. Kada je u pitanju migracije ili migranti u Europi, što se njima nudi? Nudi se najčešće getoizacija ili asimilacija. Mi ovdje želimo i radimo i uspjeli smo u tome pozitivna integracija. Malo je zemalja u Europi koje su pozitivnoj integraciji dale dovoljno prostora. Više se zadovolje oni u Parizu ili u Francuskoj cijelu koja ima 6 milijuna stanovnika da ih getoizira. Eto vam vaš prostor, eto vam vaše škole, eto vam vaše centri, radite u njima što hoćete. Međutim, diplome iz tih centara, diplome iz tih škola nisu validne, nisu priznate. Ako netko ide 12 godina u školu i dođe da se zaposli, kaže, vaša diploma nije priznata. To je problem. I to stvara određene frustracije. I tu ima prostora da rade i vlade svih ovih evropskih zemalja kako bi unaprijedile odnos. Vrlo često ističete upravo primjer muslimanske zajednice kao zajednice koja je odlično integrirana. Međutim, može li model jedne male zemlje koja zapravo nema neke velike probleme, pa iskreno ni veliku zajednicu, biti model za Francusku, za Njemačku, za Nizozemsku? Ja sam sa puno većim problemima. Ja sam s obje strane. O tome govorio. Postoji li volja za integraciju? To je sada drugo pitanje. Ja sam o tome govorio u 18 zemalja Europske unije. Ponukani ovim upravo mojim čestim narativom da je Hrvatska model. Ono što mi imamo zakonodavno riješeno kvalitetno ugovorom između Vlade Republike Hrvatske i Mešihata Islamske zajednice o specifičnim odnosima je model. Ne mora značiti da je svaki član toga ugovora primjenjiv za svaku zemlju, ali znači sigurno kao dobra osnova ili dobra platforma da se može na temelju nje graditi model za sve ostale zemlje. Imamo i mi veliku zajednicu, raznoliku zajednicu, i Bošnjake, i Albance, i Hrvate, i Arape, i Turke, i Rome, sve imamo. Znači, ali su oni svi pod jednom kapom. Znači, ono što je neophodno u Europi jeste institucional ili internacionalizacija muslimanskih zajednica u Europi. Internacionalizacija. Što, nažalost, nema. U jednoj Njemačkoj vi imate 2600 zavičajnih klubova koji tumače vjeru. Imate 2000 imama koji ne znaju njemački jezik. Možete zamisliti kako će on integrirati dijete i podučiti ako on ne zna njemački jezik. To je problem. A to mora rješavati Njemačka. Ja sam 3 dana bio gost njihove vlade, govori o ovome. Vi dok ne napravite nešto u tom pogledu da imate ljude koji razumiju njemački jezik, razumiju njemačku kulturu, razumiju sve ono što je vezano za visoke standarde njemačke, ne možete očekivati nekako bolje stanje. Mislim da se to pomalo kreće, ali ovdje se nema vremena 100 godina još čekati nekakav proces. Ovdje se mora uraditi nešto žurno i kvalitetno. Koliki problem imamo i kolika je opasnost od takvih radikaliziranih imama u regiji? Sada se otkrilo, recimo, da kada je bio ovaj teroristički napad u Beču, da u sjevernoj Makedoniji postoji 150 boraca ISIL-a koji se vraćaju ili su se već vratili sa ratištema zajedno sa svojim obiteljima. Imamo više stotina takvih ljudi u Bosni i Hercegovini i onda još djelovanje zapravo ljudi koji su radikalizirani. Koliki je to problem i koliko vi možete djelovati? Ja bih zamolio, obzirom smo na početku govorili da moramo voditi računa o terminologiji. Nije riječ o imamima. Dobro. Imami službeni vode svoj posao na najbolji mogući način, tumačeći vjeru onakvom kakva ona jeste. Riječ je o para određenim skupinama
koje nanose određene probleme. I ta informacija za 150, ona nije tek sada isplivala, ona, ja za nju znam i znaju, cijeli svijet ima 5-6 godina da se susreću s problemima onima koji su otišli u Siriju, koji se sada vraćaju. Također u Bosni i Hercegovini, koji se sada vraćaju. Ne možemo optužiti islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini radi tih radikala koji su otišli u Siriju, koji se sada vraćaju. Sve zemlje okolo sada pripremaju programe o deradikalizaciji. Bogu hvala, mi nemamo takvih problema. Zašto? Jer, ponavljam, vraćam se na prevenciju. Odgojno-obrazovni programi koji se provode kroz škole, kroz sve naše programe unutar islamske zajednice, upravo sprečavaju bilo kakav oblik radikalizma. Uh-huh. Može li za nas biti problem ovaj jedan imidž koji se stvara o jako oštrom pristupu hrvatske policije prema migrantima na granici? Ne može biti. Policija ima zadaću jasno da osigura sigurnost svojim građanima. I ako to ne uspije, ona je propala. Sve ostalo nije, po meni nije problem. Govorili ste o tome da bi bilo potrebno i bilo dobro i blagotvorno rješenje svojevrsne institucionalizacija islama i u brojnim drugim europskim državama koje imaju probleme. Na koji način bi pomirili ono što se čini da je glavni sukob ili se prikazuje kao glavni sukob, a to jest sukob temeljne europske svetinje ili vrijednosti slobode i određenih svetinja u koje muslimani pa i drugi vjernici ne daju da se dira. Vraćamo se na primjer Charlie Hebdo. Nije sloboda temeljni postulat Europe, sloboda je temeljni postulat svih nebeskih religija pa tako i islama. Sloboda je zagarantirana. Atak na slobodu, na čast, na dostojanstvo, na život, na vjeru, na domovinu, to su svetinje. I u tom kontekstu ne možemo slobodu odvajati od islama i pripisivati je samo zapadu. To je pogrešan pristup. Mi želimo da sloboda funkcionira sve do one mjere dok ne dođe do svetogrđa. Nažalost, mi svjedočimo u Europi svetogrđu. Ne samo kroz karikature o Muhammedu, ali imali smo mi slične slučajeve i o Isau, ali odnosno o Isusu, o Mariji ili Merijami i tako dalje. Mi smo svjedoci toga. Po meni to je svetogrđe. To jeste svetogrđe, ali evropske su države uglavnom svjetovne države. Koje priznaju slobodu, pa i za izrugivanje. Ali, vidite jednu stvar. Ako je sloboda moja do te mjere da vas vrijeđa, onda je li to vrijednost? Je li vrijednost da ja sada pokazujem svoju nekakvu veliku slobodu da povrijedim 1.700.000.000 koji slijede poslanika? I još nešto. To se uvijek događa na rođendan Božjeg poslanika Muhammeda Alislama. Evo 5 godina za redom, sa iste adrese, sa istim potpisom. I mene je obradovalo kad sam pročitao bivši ministar obrazovanja u Francuskoj, traži od vlade da se zabrani. Zašto to mora biti tema na nastavi? Da nastavnik dođe i kaže, vi muslimani sada izađite van, ja hoću sada da pokažem kako izgleda, da se vi ne uvrijedite. Znači, on svjesno ide, znajući, vi biste zabranili, dakle, karikature ili vrijeđanje bilo kojeg drugih vjerskih. Ja bih slobodu sveo do svetogrđa. Ono što je sveto nekom je, ne može biti predmetom izrugivanja ili predmetom... Ali ljudima koji nisu vjernici, sveta je ta sloboda upravo da ismijavaju nešto što možda smatraju kultom, praznovjerjem. Sve to stoji, ali treba onda biti spreman suočiti se sa posljedicama. Je li posljedica teroristički čin, može li se opravdati pa vidite, bilo čime? Ne može. Ja sam to jasno i glasno rekao. I ovoga puta i uvijek. Znači, nema nitko pravo da uzme pravdu u svoje ruke, zato postoje institucije, procedure, zakoni itd. To da raščistimo. Ali, ići do te mjere da islam stavljamo u kontekst islamofašizma, ići do te mjere da ministar unutarnjih poslova Francuske kaže, možete zamisliti, kaže muslimani, hoće svoje halal police u Francusku. Šta bi to sad značilo da kažemo židovima ne smijete jesti košar meso ako vam se jede, vratite ga u svoje kuće ili košar hranu i tako da. To nisu standardi, to nisu civilizacijske vrijednosti, to je ograničavanje slobode. A ponavljam, uporno ustrajavati u karikaturama koje su poremetile čitav islamski svijet i odražava se i na zapad,
ustrajavati u tome, ja mislim da je to pogrešan pristup i mislim da tu mora se naći nekakvo rješenje, da time samo zagorčavamo i to stradaju uglavnom nedužni i nevini ljudi, a ne neko ko je izazvao tako nešto. Za kraj našeg razgovora, bavimo se zapravo cijeli tjedan i tjednima već izborima u Americi. Mislite li da će novo izabrani predsjednik Biden značiti nešto za ozračje na globalnoj razini? Možemo li očekivati više mira, više nenasilja? Građani Amerike rekli su što su rekli. Izabrali su što su izabrali. Nadamo je da im čestitamo i njima i novo izabranom predsjedniku. Novo izabrani predsjednik nije nepoznanica, on je na političkoj sceni već godinama, dobar poznavatelj ovdašnjih prilika i ja očekujem da ćemo i mi biti u toj nekoj agendi da pomogne u rješavanju određenih problema i na ovom prostoru. Da, ali znamo recimo da je mandat Trumpa počeo zapravo određenim zabranama za pristup upravo ljudima, građanima nekih muslimanskih država, da je jučer Biden pozvao zapravo na ujedinjenje i na jednakost svih vjera, spolova, odabira nacija. Biden je poznat političar, ponavljam se, i ja očekujem da će on sa svojim svjetonazorom i sa svojom politikom promijeniti određene odnose i to me neće iznenaditi jer dosta sam čitao i pratio o njemu. Posebno me fascinirao njegov jedan govor u Senatu kada je bio u Sarajevu, u Srebrenici za vrijeme rata, gdje je se točno definirao, već tada definirao sve kritične točke koje su za to važne. Da, nadamo se da će ta administracija od puno problema koje ima imati volje da se malo više pozabavi i ovim dijelom svijeta. Vama puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala vama. Gost intervjua tjedna, točka na tjedan, je Đorđe Kardašević, profesor sa Zagrebačkog pravnog fakulteta, katedra za ustavno pravo. Dobar dan, dobrodošao u TNT. Dobar dan i vama. Nekako smo se zapravo dogovorili razgovarati o Ustavu, ali o Ustavu uvjetima ove pandemije korona krize. Htjela bi nekako da pokušamo raščistiti je li se Ustav pokazao kao dobar okvir za postupanje u ovoj krizi i jesu li se u toj krizi svi tog Ustava držali. Jedna od stvari na koji ste prvi upozorili jest bila činjenica da je Sabor donio pravila postupanja u krizi koje nisu bile ustavna. Ustavni sud vam je dao za pravo. Tada je bilo žestokih reakcija. Potpredsjednik Sabora iz redova HDZ-a Reiner je čak predbacivao da ste vi neki Sorošev učenik koji nema pojma o pravu. Međutim, Ustavni sud je potvrdio vaš stav. Je li vama, kako bi rekla, logično, normalno da čak ni u vrhu Sabora zapravo ne razumiju što je to uloga Sabora i što su te ustavna trodioba vlasti? Eto, očito postoje takve situacije da ljudi ne razumiju, ali zato postoje neke druge institucije koje ih trebaju ispraviti. Nekad se slažemo sa odlukama tih drugih institucija, nekada ne, govorimo o Ustavnom sudu, ali u konačnici tu postoji pravorijek koji mi svi moramo poštivati. Da, to je zaista bilo neustavno stanje sa Poslovnikom Hrvatskog sabora koje je na jedan loš način reduciralo parlamentarnu raspravu, ograničilo prava zastupnika na razlozima koji zaista nemaju osnove nikakve racionalne. Ako vi imate mogućnost danas komunicirati putem audio video opreme, onda nema razloga da i svi saborski zastupnici ne komuniciraju na taj način. I to je trebalo ispraviti, to je trebalo korigirati. To je korigirao Ustavni sud, sada je u postupku, koliko je meni poznato, dakle, izmjena Poslovnika Hrvatskog sabora na tom tragu. Ono što ja vidim na web sajtu od Hrvatskog sabora da je rasprava zaključena o novom Poslovniku, ali čini se da ćemo, treba vidjeti kakva će biti ishod toga, ali čini se da ćemo opet imati i reduciranu raspravu. Evo imamo spreman prilog koji zapravo na neki način sumira tu raspravu i glavne ideje o tome kako bi to trebalo urediti. Odluka idući tjedan, pogledat ćemo prilog pa se vraćamo u studio TNT. Oni koji sjede u sabornici za govornicom, replike s pomoćnog mikrofona. Nova pravila rada zaživjela, ali ne u punom opsegu jer zastupnika opet nema. Dodatne prostorije su prazne, primijetio je to i predsjednik sabora.
Ujedno pozdravljam svo troje zastupnika u dvoranama koje nisu ovdje u velikoj vijećnici. Da svi mogu sudjelovati u raspravi tražila je oporba, a za pravo im je dao Ustavni sud. Pravila su na snazi od utorka, no formalno moraju proći raspravu i glasovanjem se uvrstiti u poslovnik. Evo ja sam ovdje zato što sam morala trčati jer sjedim dolje u dvorani maloj vijećnici. Svi koji žele sudjelovati, dakle, a za njih nema mjesta u sabornici, sjede u drugim prostorijama. Raspravu prate preko video veze. Mogu se javiti za riječ, no za to moraju došetati do sabornice. Oporba načelno zadovoljna. Da ovakvim uvjetima pandemije COVID-19 ove mjere omogućavaju zastupnicima, odnosno zastupnicama, da u punom kapacitetu sudjeluju u radu Sabora. Da će Sabor raditi non stop i da će saborski zastupnici imati mogućnost i oni koji su u samoizolaciji i oni koji su trenutno zaraženi, da će imati mogućnost da iznose svoje stavove. Za neke je problem i dalje kraće vrijeme za raspravu. Razumnog obrazloženja za to nema. I dalje u tom ograničenju vidimo ograničenju slobode govora. Oporba je tražila i da poseban način rada mora izglasati saborska većina, a ne da to bude odluka predsjedništva kako je pravilo sada. Tu je potrebna promptnost, potrebna je brzina da se takva odluka donese, a ne prepustiti možda da se to dugo raspravlja na samoj plenarnoj sjednici Sabora. Jer moramo imati povjerenje na koncu konca u predsjedništvo Sabora. Zastupnici koji su u izolaciji ili zaraženi mogu video linkom pratiti raspravu i ne samo glasati kao do sada, već i javljati se za riječ. Neke detalje još bruse. Zbog samo procjene da ostanem kod kuće zbog temperature djeteta, dozvoljeno mi je najprije da se spojim, dakle, Zoomom na sjednicu, da bi me nakon par sati tajnik Sabora zamolio da se sa tog Zooma odspojim. Nisam znao za vaš slučaj. Dakle, ovo je meni prva informacija. Međutim, sada kada dolazimo do samoprocjene, to je zaista područje u kojem može biti manipulacije. To vam je jasno. Iako svi govore o konstruktivnoj raspravi, ni ova nije prošla bez upiranja prsta u suparnike. Ali je činjenica da bi bilo makar korektno i minimalno pristojno da oni koji su podnijeli tu ustavnu tužbu sjede ovdje kad su se toliko zalagali za to pravo. Pa evo, ja mogu reći da mi jesmo na sjednicama, ne mogu govoriti za druge, ali da, to je činjenica. Ne opravdavam koliko ne rade, ja sam ovdje redoviti, mi suverenisti stvarno se trudimo dolaziti što češće. O amandmanima na poslovnik raspravljat će se utorak, kao i amandmanima na rebalans proračuna. U utorak u poslijepodnevnim satima, brže nego inače, na dnevni će red i interpelacija, kojom oporba propituje odluke ministra Tomislava Ćorića u slučaju vjetroelektrane Krš-Pađene. Ana Mlinarić, N1. Zagreb. Evo, dakle, iako imamo odluku Ustavnog suda, čini se da Saboru zapravo još nije jasno ili nema zapravo zajedničkog dogovora način na koji bi trebalo u buduće raditi. Po vama, je li legitimno svima smanjiti vrijeme za raspravu zbog korona krize? Apsolutno nije. Znači, ja mislim da Sabor mora raditi u svom punom opsegu, u punoj proceduri. Ne vidim nikakvog razloga da se skraćuje vrijeme rasprave. Makar to rješenje se nazire kao moguće, odnosno čini se da to ide u tom smjeru, ali ako mi imamo situaciju koja je ustavno-pravno redovna, dakle kvalificirana kao redovna, onda Sabor mora raditi svoj posao u punoći svoje uloge. Dakle, ne vidim zašto bi se smanjivala rasprava sa 10 na 5, odnosno sa 15 na 10 minuta. Čemu? Postoje, dakle, kamere, postoje komunikacija između dvorana, saborski zastupnici su tamo, barem virtualno, dakle, povezani su. I zašto i šta se dobiva s time da se skraćuje za tih 5 minuta rasprava u smislu zaštite zdravlja, a gubi se puno za demokraciju? Jer naravno razlika u 5 minuta koliko zastupnik može i smije i treba govoriti je velika razlika u smislu onoga što on izvršava kada nastupa prema vladi. Da, ovo drugo pitanje koje se pojavilo među zastupnicima kao sporno, ko treba odlučiti sad o novom načinu rada, može li to ponovno predsjedništvo Sabora ili treba saborska većina? Moj stav o tom je poznat od početka i ja se držim tog stava i dalje mislim da o bilo kakvom načinu rada drugačijem Sabora od normalnog, od redovnog, treba odlučivati sam Sabor. Ako je to uopće moguće po Ustavu, to je moguće, Ustav kaže u situaciji, dakle, kad se Sabor ne može sastati, onda vlast prelazi na nekog drugog za donošenje uredbi iz nužde, ali predsjednika i premijera, ali Sabor, dok god smo mi u redovnom stanju, dok god se može sastati, dakle, mora raditi svoj posao, a svaka modifikacija o tome
kako će zastupnici zasjedati, u kojoj dvorani će sjediti i tako dalje, mora biti u rukama svih zastupnika. Rješenje po kojem predsjedništvo Sabora, koje broji 6 ljudi, odlučuje o tome kako će zasjedati ostalih, dakle sve ukupno 151 zastupnik, je za mene neprihvatljivo, ustavno neodrživo. Zastupnici moraju odlučivati da li će odlučivati u reduciranom obliku, koliko dugo će odlučivati u reduciranom obliku i kad će prestati odlučivati u reduciranom obliku. Dakle, oni moraju svi zajedno imati odluku o tome kako rade svoj posao. To ne može predsjedništvo odlučivati umjesto njih, po meni, dakle ustavno pravno gledano, a tim više nije dobro rješenje da predsjedništvo odlučuje o tome na temelju isključivo tijela koje odlučuje o epidemiji. O epidemiji odlučuje vlada i to je u redu. Dakle, mislim, netko mora odlučiti kada nastaje epidemija. To je dano u ruke vladi po zakonu, ali u konačnici Sabor mora imati kontrolnu ulogu nad time i reći ok, sada mi kažemo da želimo odlučivati u punoj proceduri. Dakle, ne može vlada o tome. Ono što sam vas htjela pitati je, znalo se to čuti, rekla sam i od, ne znam, akademika Reinera ili nekih drugih predstavnika iz Sabora, kao u ovakvoj krizi kad je ugroženo zdravlje, kad se svi borimo, zašto je bitno da svaki zastupnik može pričati šta hoće i koliko hoće? Pa itekako je bitno, upravo je krizi bitno da svaki zastupnik koji reflektira jedan dio naroda, dakle birača, ima pravo reći ono što misli. Pa... A nije li, oprostite, s obzirom na način na koji je Sabor prepustio dobar dio svojih ovlasti kad je riječ o pandemiji na vladu, odnosno stožer posredno, nije li postalo sam sebe, kako bi rekao, unizio? Nije li postalo nebitno što oni govore, jer zapravo o mjerama ne raspravljaju? Znate šta, ovako, netočna je zapravo postavka da je Sabor prepustio sve svoje ovlasti vladi. Nije. Znači, ono što se desilo na početku epidemije je bilo da je noveliran, dakle, dopunjen je zakon o sustavu civilne zaštite, kojim je stožer postao centralno tijelo koje koordinira niže stožene. I u tu svrhu je dobio ovlast donositi odluke i upute za ono što rade niži stožeri. Međutim, to ne znači ni na koji način, pogrešna je postavka, da je Sabor prepustio sve svoje ovlasti na stožer. On to ne može. Znači, Sabor ima ustavnu ulogu. Sabor ima svoje ovlasti definirane ustavom. On ne može to delegirati na stožer. Može li poništiti Sabor bilo koju odluku stožera? Da li može Sabor poništiti svoju odluku stožera? Naravno da može ako izmijeni zakon. To je pod jedan, dakle, i ako na taj način izvrši kontrolu, za sada je ono što je napravio Sabor stožeru, je da mu je dao ovlast da u okviru sustava zaštite zdravlja donosi odluke na koordinirani način, dakle, da ne bude kakofonija između nacionalnog stožera i nižih stožera. To pitanje, međutim, vrlo komplicirano, zato jer istu ovlast ima i ministar zdravstva. Međutim, mi vidimo da ministar zdravstva tu zapravo ne djeluje, nego da prepušta da odradi sve sam stožer. Međutim, taj, samo da kažem, slučaj dopune zakona o sustavu civilne zaštite odmah sa početka epidemije, dakle iz ožujka, pokazuje jednu jako važnu stvar, a to je da saborski zastupnici u situaciji teške krize, bez obzira na političke nekakve razlike, itekako mogu postići konsenzus o tome da je potrebna neka nova mjera. Taj zakon je donesen sa 108 glasova, a 101 je dvotrećinska većina po našem ustavu. Prema tome, tvrditi da u krizi, tako ozbiljnoj krizi, kao što je ova, nije moguće u Saboru postići dvotrećinsku većinu je promašena teza. Znači, može se kad se hoće, ali naravno zastupnici imaju pravo reći nešto nam se ne sviđa, pa onda ne odobriti. Ustavni sud je zapravo rekao da Sabor ima pravo sam odlučiti na temelju kojeg će članka Ustava, članka 16 ili članka 17 regulirati ovu krizu. Članak 17 je, posjetit ću, onaj koji regulira neku vrstu izvanrednog stanja u državu. S obzirom na situaciju koju imamo u zdravstvenom sustavu i s obzirom na novi val korona krize u kojem imamo i puno hospitaliziranih, puno novo oboljelih, po vama, treba li za neke eventualne strože mjere, lockdown ili zakažnjavanje građana, odluka se Sabora. Ili to može i stožer na temelju zakona kao što je i do sada radio? Ja mislim da te neke nove mjere koje nisu predviđene postojećim zakonodavstvom bi definitivno trebao odobriti Sabor. Pritom mislim i na lockdown novi i na policijski sat eventualno, ako to bude nekakva opcija, propisivanje novih vrsta kazni recimo za kršenje mjera. Dakle, to su mjere koje bi nove bile, ili recimo sa početka epidemije taj zakon nije nikada donesen, ali je tema bila vrlo važna, o novela zakona o
elektroničkim komunikacijama, dakle praćenja građana na osnovi njihovih mobilnih uređaja u svrhu zaštite zdravlja. Ta mjera nije predviđena našim zakonodavstvom. Kada bi se takve mjere uvodilo, tome bi morao odlučivati definitivno Sabor. To je moje mišljenje od početka i držim ga i danas. Sabor, odnosno Ustavni sud je dao za pravo čitavom nizu, zapravo svim odlukama koje su propitivane stožera, osim jednoj, a to je o radu nedjeljom, jer su je smatrali nesrazmjernom. Čini li se vama među novim mjerama koje su stupile na snagu da ima nekih koji bi zahtijevale novo propitivanje ustavnosti? Pada mi na pamet ona o ograničavanju broja okupljenih na privatnim zabavama. Ta mjera se definitivno ističe među ovim mjerama. Dakle, ja sam od početka tvrdio da zdravstvene vlasti, bile to ministar zdravstva ili sada je novi model stožera, moraju imati neke mjere koje su protuepidemijske i one ih imaju po zakonu o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Međutim, postoje neke mjere koje zaista otvaraju neka nova pitanja. Dakle, od 25. listopada je na snazi, odnosno tada je donesena odluka stožera o između ostalog ograničenju javnog okupljanja, pa je tamo propisano da u privatnim prostorima maksimalno 15 osoba. I u jednoj drugoj kasnije odredbi, to je te iste odluke, stoji da to provjeravaju osim inspektora civilne zaštite službenici policije, dakle Ministarstvo unutarnjih poslova. To je ustavno pravno zapravo jedna vrlo delikatna situacija. Privatni prostor je privatni prostor. Koliko god da mi naravno željeli imati svi mjere koje će nas spasiti od širenja virusa COVID-19, ali negdje mora postojati granica u smislu toga šta vlast može i smije i do koje mjere smije ulaziti u prostor naše privatnosti. Može li se povući paralela, ne znam, sa kršenjem zakona o javnom redu? Pravite bučan tulum, dođe vam policija vas upozoriti na to? Da, ali ovdje je stvar pretrage, ovdje je stvar ulaska u nečiji doma. Naš Ustav tu propisuje da je u dom moguće ući, dakle policija, na temelju sudbenog naloga, dva svjedoka, prisustvo stanara, ako se radi, dakle, u redovnoj situaciji izvanredno, može, ali to ne može, znači, stožer odlučivati generalno, znači, to mora propisati zakonodavac. Ovo je nova situacija. Jer ako imate novu situaciju, naravno da najviše zakonodavno tijelo, dakle Sabor, demokratski izabrano tijelo, mora odlučivati o novim mjerama. Ja mislim da tu ovlast stožer nema. On ju može dobiti ako Sabor o tome bude odlučivao. I to je to jedno delikatno pitanje koje, kažem, pogotovo ako živimo u uvjerenju da nam nisu izvanredne okolnosti. Sad kažem nešto što vlast tvrdi, zapravo Ustavni sud potvrdi. Ja mislim da smo mi u stanju velike prirodne nepogode, ponavljam. Ali ako živimo u tom okviru da je sve zapravo redovno stanje, onda poštujemo redovne procedure koje su za to predviđene. Pa ne može onda stožer odlučivati o takvoj mjeri. O drugim mjerama može. Znači, mislim, meni ne, recimo maske same nisu sporne. To je isto bilo pred Ustavnim sudom. Maske su uobičajena mjera nekakve zaštite od zaraze i koriste se inače u zdravstvu. One nisu to, ali ovakve mjere, dakle, ulazak u prostor privatni, to je već jedno područje gdje moramo biti jako oprezni. Jer, znate, nije čak ni u izvanrednom stanju, dakle, mi pričamo o stanju velike prirodne nepogode, nije sve učinkovitost. Naravno da se mi bojimo bolesti, naravno da nam treba u ovlasti za to i stvari da se borimo protiv te bolesti. Ali pitanje je gdje je granica. Uh-huh. Najveća učinkovitost bi bila kada bismo postavili kamere u prostor svakoga od nas, privatni prostor, i onda bi vlast mogla vidjeti ko se okuplja, kako se okuplja, ali to onda već prelazi u granicu Orwellove 1984. To naravno ne želimo. Mi to nemamo i ne želimo u Hrvatskoj. To nije tako. Imamo zapravo cijelo vrijeme trajanja ove pandemije, pogotovo kad se posegnulo za oštrim mjerama, upravo tu usporedbu kod onih koji se protive oštrim mjerama. Vidite li vi tendenciju tu i globalno, a onda i kod nas, da se pod izlikom zapravo pandemije napravi jedna drukčija preraspodjela moći i unutar institucija i ovoga i u društvu? Da, ja mislim da je zadatak ustavnog prava i ustavnog pravnika da upozorava, da vidi neke opasnosti koje se javljaju za cjelinu, za sustav, za makrorazinu i da kaže u redu, vidite, ovo je loš smjer, u tom smjeru ne smijemo ići. Ono što ja na makrorazini vidim da zaista, što je inače uobičajeno za krizne situacije, da dolazi do koncentracije ovlasti u rukama izvršne vlasti, da definitivno i na način da vlada daje tempo kako se sad stvari razvijaju,
razvijaju, što je isto interesantno. Dakle, vlada je tu zapravo bi trebala biti sekundarni element. Primarni element bi trebao biti netko ko odlučuje epidemiološkim mjerama, dakle stožer, odnosno ministar zdravstva, dakle stručnjaci, a s druge strane Sabor koji kontrolira vladu. Međutim, da, vidim da se tu, što je očekivano, jel, na neki način dešava taj transfer vlasti i to je na tragu ovoga što smo pričali ranije. Dakle, Sabor polako gubi svoj utjecaj, gubi svoju ulogu. To je čak i institucionalizirano kroz odredbe poslovnika Sabora, dakle iz travnja. U kojem smjeru to ide? Ja bih volio... Hoće li obrnuto ići tako lagano? Ovisi o tome koliko će se javnost o tome očitovati, koliko će se razgovarati o tome i koliko će saborski zastupnici insistirati na tome. Dakle, vi imate i u komparativnom pravu, dakle u nekim drugim državama europskim, tendenciju tih skupština, parlamenata da više kontroliraju zdravstvene vlasti. U Francuskoj pripremaju, odnosno traže očitovanja zdravstvenih vlasti o tome šta su poduzeli, kako su poduzeli, zašto su poduzeli, koje su bile alternative. Po onim informacijama koje imam, u prosincu se negdje u Francuskoj očekuje veliko izvješće parlamentu o tome šta je bilo poduzimano. Ja bih volio vidjeti da je to i kod nas. Dakle, ne dirajući u ovlasti interventnih tijela da djeluju onako kako situacija zahtijeva u taj čas, jel? Ako nam se proširi epidemija u nekom momentu negdje, naravno treba brzo reagirati, ali to ne znači da ne mora biti demokratska kontrola nad time nakon. Dakle, mi je u ovom trenutku nemamo, jel? Pa ono što nama fali u našem zakonodavstvu, to je pitanje za izmjenu i dopunu zakona jednog i drugog, je da se jasnije propiše obaveza stožera, ministra zdravstva, odnosno vlade, u pogledu ovih konkretnih mjera koje su donesene. To nije stvar samo obične parlamentarne kontrole nad vladom, dakle postavit ćemo zastupničko pitanje, krenut ćemo interpelaciju ili ne znam šta. Ja mislim da bi tu trebalo vrlo striktno propisati, ok, svakih 30 dana se podnosi izvješće specijalizirano o tome šta je poduzeto i zašto je poduzeto i na temelju čega je poduzeto. Vi ste u odluci Ustavnog suda o maskama, na primjer, imali očitovanje vlade, što je interesantno, vlade, ne stožera. Stožer donosi mjere, a vlada obrazlaže. Čak i Ustavni sud, po onome što se čita u tim odlukama, traži očitovanje samo od vlade, a ne od stožera, ali dobro, to je druga tema. Tamo su naveli na temelju kojih podataka su rezonirali kad su uvodili maske. Svjetska zdravstvena organizacija, neki stručni članci, dakle znanstveni, o tome šta maske znače u tom konkretnom momentu, kako je ocijenjeno, da li su one dobro ili nisu rješenje. Međutim, treba puno više egzaktnih podataka o tome koje mjere se poduzimaju, zašto zabrana kretanja, zašto ograničenje kretanja, zašto lockdown, zašto ne neka druga mjera. Dakle, egzaktne podatke o tome zašto se poduzimaju neke mjere koje će onda provjeravati Sabor. To nam fali u zakonodavstvu. Paralelno imamo još jednu stvar koja se događa sa paralelno s pandemijom, mislim, na hrvatskoj političkoj sceni koja je obilježava, to jest neka vrsta permanentne prepirke ili verbalnog rata između predsjednika i premijera po čitavom nizu različitih tema. Jedna od tema jeste i način na koji treba sazvati ili ne nakon ovog incidenta, odnosno ozbiljnog čina na pucanjama na Markovom trgu, trebali ili ne sazvati sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost i na koji zapravo način funkcioniraju tijela nacionalne sigurnosti u ovom trenutku. Znači, predsjednik sada prigovara vladi da je uzurpirala dio ovlasti, sazivajući i tražeći zaključke od koordinacije. Tvrdi da je domovinska sigurnost izvijestila o svojim zaključcima samo vladu, a ne zapravo i njega kao predsjednika, da je na neki način čak ignorirala i njegovog savjetnika za nacionalnu sigurnost. Koliko je ozbiljna zapravo ta prepirka, je li ona normalan dio demokracije ili vi tu vidite nekakve također elemente možda uzurpacije vlasti? Dakle, prepirka kao tako je normalni dio demokracije, da i ona je u redu, dok je naravno u mjeri da ne blokira sistem ili sustav. Sasvim je uobičajena i predviđena je Ustavom. Ustav naš i neki drugi moderni ustavi govore o tom načelu kočnica i ravnoteža ili međusobnih provjera, uzajamnih provjera i nadzora.
što znači da je ideja Ustava da vlast ne bude u rukama jedne osobe ili nekolicina osobe, nego da mora biti podijeljena između različitih institucija koje su međusobno nezavisne. Predsjednik i vlada su međusobno nezavisni. I upravo zato što su nezavisni, oni moraju utjecati jedni na druge da bi se iznašlo bolje rješenje. Naravno, ta prepirka između njih nije najsretnija okolnost u smislu tog cijelog konteksta u kojem se mi nalazimo. Ja ću vam reći jednu stvar, a to je da mi zapravo ustavno-pravno gledano još imamo sasvim dobru situaciju u odnosu na ono što bi moglo biti. Moglo bi biti da ako se, nažalost, epidemija proširi, da se, ne znam, razboli veći broj zastupnika, da Sabor ne bude u mogućnosti obavljati svoje ustavne funkcije. Tada bi po Ustavu, a to je članak, dakle, i 17 i 101 za naše gledateljice i gledatelje, ovlast ograničenja prava i sloboda i donošenja uredbi sa zakonskom snagom, dakle, akata koji mijenjaju zakone, prešla u ruke predsjednika i premijera. Dakle, pogrešna je druga pretpostavka koja se također javila u javnom diskursu, da u tom stanju velike prirodne nepogode predsjednik preuzima vlast. Ne preuzima, preuzima on i premijer. Dakle, zajedno mora odlučivati. Tu bi bilo važno da oni zaista sjednu za stol što prije i da počnu razgovarati konstruktivno o tome. Sad što se tiče ovih okolnosti vezanih uz koordinaciju domovinske sigurnosti i Vijeća nacionalnu sigurnost, naime, ja mislim da su se oni zaista trebali sastati, da je premijer trebao već prihvatiti taj poziv koji je dobio od predsjednika, i to govorim bez obzira na nekakve političke konotacije jednoga i drugoga, to je potpuno nebitno. Sa ustavno-pravnog stajališta, ako inicijativa za važnu akciju, dakle sastanak Vijeća nacionalne sigurnosti, dolazi od najviše institucije, dakle predsjednika Republike, premijer bi zaista trebao to ne odugovlačiti, nego prihvatiti taj poziv pa razgovarati. Isto bi bilo da i premijer traži od predsjednika, dakle, mislim da bi predsjednik tada trebao prihvatiti. Jer ako je situacija ozbiljna, mi smo čuli u javnosti da je taj napad ima odlike terorističkog napada, onda ne vidim na koji način obrazložiti da se oni ne sastaju, se moraju sastati. Zašto? Zato što jedan i drugi imaju ovlasti, zajedničke ovlasti u Ustavu, ne u zakonima, u Ustavu, nad sigurnosno-obavještajnim sustavom. I ako je to, naravno, teroristički napad, onda, naravno, mi moramo znati o čemu se radi, zašto se radi, ko radi, kako se radi i što se namjerava poduzeti da se ti napadi spriječe. Prema tome, njih dvojica su tu oni koji moraju razgovarati. Je li onda po vama vidljivo, znači, u ovoj krizi i u Hrvatskoj, da se dogodio taj jedan transfer moći, znači, i sa Sabora i na neki način i sa institucije predsjednika prema vladi? Vlada ili premijer osobno, jesu li jači nego što je to Ustavom propisano? Ja mislim da se definitivno dešava transfer moći sa Sabora na vladu, u tom smislu da u ovim okolnostima zapravo, dakle, vlada daje tempo i kroz stožer zapravo u bitnome određuje naše živote. Što je s jedne strane u redu da netko radi, jer izvršna vlast mora izvršavati zakone, to je s te strane u redu, ali s druge strane ono što nedostaje jesu kontrole Sabora, dakle ono što nama treba, i taj balans u idealnom obliku je takav da Sabor mora i dalje imati svoju funkciju. Što se tiče predsjednika, za sad je situacija takva da dok Sabor funkcionira, predsjednik zapravo nema ulogu u ovoj epidemiji, osim ako se radi o nekakvim zaista kriznim situacijama, kao što je taj, recimo, teroristički napad. Tu je ova priča oko Vijeća nacionalne sigurnosti, ali do tada predsjednik nema ulogu. Mogao bi ju imati kad se Sabor ne bi mogao sastati. Čitava ova prepirka ponovno je nekako u javnost lansirala tu ideju da se možda odustane od direktnog izbora predsjednika i Ustav izmijeni na način da se dodatno oslabi uloga predsjednika i da se njega bira u parlamentu. Što vi mislite o tome? Je li, za koje države je karakterističan takav sustav? Je li Hrvatska, bile jasnije da je to tako i u Hrvatskoj? Ja sam potpuno protiv toga. Mislim da predsjednika treba birati i dalje izravno, i to upravo zato što
je njegova uloga korektivna uloga u odnosu na vladu. Da mi ne bismo imali super kancelarski sustav u kojemu je sve podređeno premijeru, odnosno vladi, moramo imati instituciju koja je nezavisna od parlamentarne većine. A što tome fali? Evo, u Njemačkoj dobro funkcionira takav super kancelarski sustav. Znate što je tamo, odnosno kod nas, što je specifično? Znači, mi imamo ulogu predsjednika koja bi trebala biti kontrolna uloga upravo u nekakvim specifičnim situacijama, kao što su ove. Zamislite da se Sabor ne može sastati i da treba donijeti akte koje zamjenjuju zakone Sabora. To su takozvane uredbe sa zakonskom snagom, kolokvijalno uredbe iz nužde. Kada bi samo premijer, odnosno vlada, donosili te akte, to bi značilo da bi vlada preuzela u potpunosti zakonodavnu funkciju. Kod nas u Ustavu to nije tako propisano. Tu piše kod nas da takve akte donosi predsjednik sa premijerom. Znači, kočnica je ravnoteža. Da se izbjegne koncentracija ovlasti, mora postojati neka institucija koja kontrolira premijera. Naš predsjednik ili predsjednica, kogod da obavlja tu funkciju, ima recimo i važnu ulogu kod raspuštanja Sabora. Znači, ako Sabor ne usvoji proračun u roku od 120 dana ili ako izglasa nepovjerenje vladi, može doći dolazi do raspuštanja Sabora, a o tome odlučuje predsjednik. Ako bi predsjednik bio biran iz parlamentarne većine, onda vjerojatno možete zamisliti da bi bio u biti ovisan o toj parlamentarnoj većini i ne bi bio nezavisan u odnosu na nju. On mora biti nezavisan. Njegova uloga je zapravo minimalizirana nakon 90-ih. Mi smo imali 90-ih polupredsjednički sustav koji imao jakog predsjednika i to smo napustili kao model. Mi to više ne želimo. U Hrvatskoj smo napustili polupredsjednički. Želimo parlamentarni sustav gdje nam je predsjednik jedna važna institucija sa malim ovlastima, ali kada treba izvršiti te ovlasti, on mora imati jaku poziciju. Jaku poziciju dobiva jednog izbora od strane građana. Kada bi bio biran u strane parlamenta, on bi ovisio istoj parlamentarnoj većini kao i premijer. To naravno onda ne bi imalo nikakvog smisla. Gospodine Gardaševiću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. U točki na tjedan vraćamo se temi američkih izbora. Prethodno smo u emisiji čuli glavne naglaske iz pobjedničkog govora izabranog američkog predsjednika Joea Bidena, a sada ćemo čuti što je Amerikancima, ali i svijetu, poručila prva žena potpredsjednica Amerike, izabrana potpredsjednica Kamala Harris. Good evening. Good evening. Good evening. Congressman John Lewis, before his passing, wrote, "Democracy is not a state, it is an act." And what he meant was that America's democracy is not guaranteed. It is only as strong as our willingness to fight for it. And when our very democracy was on the ballot in this election, with the very soul of America at stake, and the world watching, you ushered in a new day for America. And I know times have been challenging, especially the last several months. The grief, sorrow, and pain, the worries, and the struggles. But we have also witnessed your courage, your resilience, and the generosity of your spirit. For 4 years, you marched and organized for equality and justice, for our lives, and for our planet. And then, you voted. And you delivered a clear message. You chose hope and unity, decency, science, and yes, truth. You chose Joe Biden as the next president of the United States of America. And to the woman most responsible for my presence here today, my mother, Shyamala Gopalan Harris,
was always in our hearts. When she came here from India at the age of 19, she maybe didn't quite imagine this moment, but she believed so deeply in an America where a moment like this is possible. And so I am thinking about her and about the generations of women, black women, Asian, white, Latina, Native American women, who throughout our nation's history have paved the way for this moment tonight. Women who fought and sacrificed so much for equality and liberty and justice for all, including the black women who are often, too often, overlooked, but so often prove they are the backbone of our democracy. All the women who have worked to secure and protect the right to vote for over a century, 100 years ago with the 19th Amendment, 55 years ago with the Voting Rights Act, and now in 2020 with a new generation of women in our country who cast their ballots and continued the fight for their fundamental right to vote and be heard. Čuli smo dakle naglaske iz govora prve izabrane potpredsjednice SAD-a, žene, crne žene, žene južnoazijatskog porijekla Kamale Harris. Idemo sada do političkog analitičara Đive Đurovića koji nas čeka u Njujorku. Đivo, čuli smo govor Kamale Harris nešto prije toga i naglaske iz govora Bidena. Ono što je njihova osnovna poruka jeste zajedništvo, pokušaj iseljivanja podijeljenog društva. Hoće li to biti lak put s obzirom na neke vijesti koje već govore o tome da su Trumpove pristaše spremne protestirati i tražiti pravni put za ishod ovih izbora? To sigurno neće biti lagan zadatak s obzirom da je Amerika doista podijeljena. Četiri godine vladavine jednog populista, demagoga je pogoršala postojeće od predtrumpovske podjele u društvu i situacija sigurno neće biti jednostavno riješiti. Naravno, ovisit će puno o tome kako će se Donald Trump postaviti. Ako poruči svojim pristašama da je Biden pošteno pobjedio i da je Trump izgubio i da prihvate taj rezultat i žive s njim, sigurno da će pomoć ne samo Bidenu i Kamali Harris, nego i ostatku Amerike. Ne čini se za sad da on to namjerava. Pristupio mu je navodno zet Jared Kushner, koji ujedno i, kako je to na dvorovima, ujedno i glavni savjetnik, sa idejom da bi možda mogao priznati poraz, ali ne znamo kako je Trump na to reagirao, ali znamo da se to dogodilo. Kushner pušta samo informacije koje njemu odgovaraju, ali ovako valjda to izgledalo u nekim državama u kojima demokracije nije bilo ni u tragu. U svakom slučaju nadamo se da će te pristaše, pogotovo ovi naoružani pristaše, slušati Trumpove signale, da će Trumpovi signali voditi prema mirnom rješenju ove situacije. Evo Đivo, dok smo razgovarali, gledali smo prizore, a sad predlažem i da poslušamo kako je izgledao razgovor novinarke Sky Newsa sa Trumpovim pristošama pod teškim naoružanjem koji se okupljaju u Atlanti u Georgiji. Excuse me, sir. Can you tell me, excuse me, sir. Hi, you're a Trump supporter. Can you tell me why you've come dressed like this? For security. Why? What do you feel insecure about? What do you feel insecure about? On our rights, on the people. But you've come heavily armed as if you're going to war. You didn't see them all day today, heavily armed? I didn't, I'm afraid. I saw a lot of people celebrating in Freedom Park. But tell me what your fears are. My fears are that they're going to destroy this nation. How are they going to do that, sir? Look at the down button. Excuse me, sir. People need to use the elevator. Well, the police are moving in here. No, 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 no.
Tell me why you've come dressed like that. No. You can see several heavily armed men, all of them Trump supporters, all of them carrying pistols, long-range rifles, everything. Why have you come dressed like this? Why have you come so heavily armed? It's constitutional right. Dakle, vidjeli smo i čuli živo više naoružanih osoba na okupljanju Trumpovih pristaša. Misliš li da može doći do eskalacije? Vjeruješ li da će Trump na kraju popustiti i priznati poraz? Koliko je zapravo uobičajeno da onaj koji je poražen ne čestita odmah izabranom predsjedniku? Odgovor je da i da. Dakle, mislim da može doći do eskalacije. I mislim da će Trump na kraju popustiti prije nego što dođe do eskalacije. Čisto da radi ilustracije, u Americi ima oko 330 milijuna stanovnika, ima više od 400 milijuna komada oružja. Što znači da više od jednog komada oružja po svakom Amerikancu. A onda uzmite u obzir da većinom ljudi koji žive u gradovima, u mjestima koje glasaju za demokrate, imaju jako nisku jako rijetki imaju oružje u takvim sredinama, tako da onda možete računati, pritom to nisu pištolji ko što bi mogli pomisliti ili poželjeti, jesu i pištolje, ali su često i poluautomatske puške, uglavnom kalašnikovi i glavno oružje američkih ubojica AR-15. Dakle, preduvjeti postoje, a ako neko bude htio zapaliti tu vatru, postojaće sigurno dovoljno zaluđenih, naoružanih i opasnih ljudi ili budala koji mogu nekoga ubiti iz političkih razloga. To je nešto što je pozadina Trumpovog neodgovornog i užasnog ponašanja. Potpuno je nezabilježeno da se kandidat koji je izgubio ne javi ovome koji je pobijedio, da ne govorim o tome da tvrdi da je on pobijedio na izborima. On je tvitao da su samo listići koji su glasali za njega legalni, a ovi drugi koji su za Bidena da su nelegalni. I on kaže ja sam pobijedio na izborima. Znači, to se nije nikad dogodilo. Dogodilo se najbliže problemu je 2000. Al Gore nazvao Busha i priznao da je izgubio i onda su se promijenili neki rezultati i nazvao ga je i rekao je da povlači taj uzmak. Dakle, i onda su išli na sud, ali to je bilo potpuno civilizirano u odnosu na ovo sad, politički, demokratski zrelo i politički zrelo. Tako da, ja ne vjerujem da će Trump ustrajati predaleko u ovome, ali kao što sam više puta rekao, prognozira što će Trump napraviti, nadat se najboljemu je doista posao za budale, tako da ne bi rekao da je prevelika, da bi previše izgleda dao toj svojoj prognozi. Uh-huh. Možeš li nam sad samo ukratko objasniti, dakle, što slijedi? Joe Biden je proglašen i izabrani predsjednik, on je već održao pobjednički govor, stižu čestitke sa svih strana, dakle, očito je da svjetska javnost i svjetska politika priznaje tu pobjedu. Zanimljivo je da je i Viktor Orban, koji je bio jedan od glavnih Trumpovih pristaša, čestitao Bidenu, uputio mu čestitku. Međutim, koji su sad službeni rokovi, do kada se moraju proglasiti rezultati izbora i kada Biden preuzima Bijelu kuću? Dakle, rokovi su jednostavni. To je uglavnom onaj posao koji nikad ne vidimo zato što prođe u pozadini. Do 8. prosinca treba verificirati rezultate, što znači da ti birački odbori u pojedinim državama to šalju državnim skupštinama, onda one to potvrde. Dotad bi trebali se svi prigovori razriješiti, to je otprilike mjesec dana. Nakon toga 14. prosinca će se sastati elektorski zbor, znači to su oni koji se bira zapravo na ovim izborima, oni onda biraju predsjednika. To je tehnička stvar, ali uvijek bude neko ko prebjegne na drugu stranu, više kao kuriozitet. Biden će vjerojatno imati 306 elektorskih glasova, što je, kako sad stvari stoje, što je doslovno isti broj koji je imao Trump, znači to je sredina prosinca i onda početkom siječnja, znači iza nove godine, kongres treba, meni se čini 6. siječnja,
5. siječnja su inače izbori za Senat u Georgiji dan prije kad će se odlučiti većina, sudbina većine u Senatu, da li će demokrati ipak osvojiti dva mjesta ili ne. 6. siječnja Kongres formalno potvrđuje te rezultate koji se dobiju od pojedinih država, 50 država i distrikta Kolumbija, da bi onda 20. siječnja se u podne istekao mandat, to je po zakonu određeno, znači 20. siječnja u podne Donald Trump prestaje biti predsjednik bez obzira šta on napravio, da li pozvao ovoga, priznao ili ne. Zakonski mu prestaje mandat i u podne 20. siječnja počinje mandat izabranog predsjednika Joea Bidena. Samo još jedan detalj vezano za ove čestitke. To je isto dio pritiska na Trumpa. To je nevjerojatno da smo se našli u toj situaciji u kojoj se čovjek, neko ponaša poput razmaženog djeteta, ali nije slučajno da ljudi koje Trump smatra saveznicima i prijateljima su požurili tako brzo čestitati Joe Bidenu. Ne zato da bi se dodvorili novoj administraciji, nego da bi poslali signal Trumpu da ne može računati da će iko normalan prihvatiti to njegovo ponašanje. To je bilo to u prvom redu vrijedi za Borisa Johnsona, koji je požurio vrlo brzo od ljudi koji su Trumpu bliski i koji se smatra političarima iz Trumpovog kalupa. Narendra Modi, koji je isto jako blizak Trumpov partner, recimo indijski premijer, je napravio isto, a zapravo najveću težinu si daju čestici Bidenu koju je poslao Bibi Netanyahu, izraelski premijer, koji je ne samo jako blizak Trumpu, nego je u otvorenom ratu bio sa administracijom Baracka Obame i Joea Bidena, toliko da je usred kampanje dolazio u Kongres držati govore protiv njih i tako dalje, optuživao ih je zbog iranskog sporazuma. Brza čestitka i vrlo srdačna čestitka osobne prirode u kojoj govori o prijateljstvu s Bidenom 40 godina i tako dalje je signal Trumpu da čak i njegovi najbliži suradnici, one najbliži saveznici u svijetu ne vide ni na koji način da je pametno to što on radi i da odbija prihvatiti rezultate izbora. Živo, kao što si sam rekao, za sad nema naznaka kada bi se Trump mogao obratiti. Miro je neko vrijeme i na Twitteru. Međutim, ako se on odluči za pravnu bitku, što bi zapravo moglo biti u pozadini toga da on tako inzistira na ostanku vlasti i kakve su mu uopće pravne mogućnosti sada na raspolaganju? Znači, postoje niz pravnih lijekova, stvari koje on može pokrenuti. Dakle, on može, već su neke stvari pokrenute. Znači, on može tražiti prebrojavanje tamo gdje je prebrojavanje, gdje je razlika u broju glasova ispod 0,5 ili 1 postotni poen, što je ovisno od države do države, što će vjerojatno biti slučaj, odnosno sigurno će biti slučaj u Georgiji. Moguće je zatražiti prebrojavanje i u bilo kojoj drugoj državi, jer ako je iznad te zakonskog minimuma, onda ga kampanja treba platiti. Trumpova kampanja je bankrotirala, nije imala novca za reklame, za oglase, kamoli da će to platiti, tako da ne vjerujem da će se u to upustiti. Prebrojavanja nikad nisu izbacila više od nekoliko desetaka i maksimalno možda nekoliko stotina glasova. U američkoj povijesti bilo je puno tih prebrojavanja, uglavnom završe sa 20-ak do 50-ak isključenih glasova, zato što je uglavnom riječ ne o prevari, nego o nekakvim greškama gdje se neki glasovi krivo zbroje. Druga stvar je da oni imaju niz prigovora koji su trivialne prirode, dakle koliko su daleko bili promatrači, da li su pušteni u ovu sobu ili nisu u onu sobu, što ništa ne može dovesti u pitanje sam rezultat izbora. Znači, on jako puno priča i jako puno laže, izmišlja stvari, ali čak i ove stvari koje su pravni postupci koji su pokrenuti, kad bi svi bili prihvaćeni, ništa se ne bi promijenilo. Zašto Donald Trump to radi? To nema veze sa samim tehnikalijama izbora, niti ima veze sa nekom političkom kalkulacijom. Donald Trump je kao dijete čuo od svoga oca, koji je najvažnija osoba bio u njegovom životu, da se svijet dijeli na killere i losere, znači one koji su uspješni i one koji su gubitnici. I on je čovjek koji samo pobjeđuje i koji ne može biti loser, koji ne može izgubiti. On je narcis koji je nesposoban psihološki probaviti činjenicu da je izgubio
da je izgubio uvjerljivo i da sad treba otići s pozornice. Vidjeli smo, prosti Đivo, dok si govorio, jedan grafički prikaz koji govori o tome da sam Trump na kraju tog mandata nije baš u sjajnoj financijskoj poziciji, ima protiv sebe dosta dugova, dosta tužbi. Da, oni su potrošili otprilike, dakle, Donald Trump ima je dužan 400 milijuna dolara. To je na kraju on, to je pokazalo, i to nikad on nije otkrio, nego je to pokazalo istraživanje New York Timesa koji je uspio doći do njegovih poreznih prijava. On je dužan vlasnicima, bankama ili nekim drugim vjerovnicima izvan Amerike 400 milijuna dolara koji dolaze na naplatu idućih 10 godina. Što znači da, ne, u idućih 4 godine, znači u mandatu koji bi bio osvojio, što znači da je to ogroman novac. Njegova firma ne posluje dobro i veliko je zaduženje i nema tog priljeva. Vidjet ćemo što će se dalje dogoditi sa istraživanjem Deutsche Banka, znamo da je dužan nekim kreditorima iz Egipta, znamo da je dužan na Filipinima, znamo da je dužan u Turskoj. Znači, to su ogromni novci, čak i za Donalda Trumpa. Mi ne znamo ni kolika je njegova stvarna vrijednost, on to uvijek napuhuje. Znači, kampanja je, s druge strane, iako je on 4 godine bio u kampanji i skupljao novac, kampanja je zapravo bankrotirala prije izbora. Nije jasno kako se to dogodilo, osim, ja ću sad reći nešto što je špekulacija, ali dakle da je Trump ispumpao novac iz kampanje na svoje privatne račune, upravo zbog toga što je toliko dužan i da pokuša da se, dakle, on je apsolutno profitirao od predsjedništva. Sve što se radilo, radilo se u Trumpovim hotelima, u Trumpovim prostorima, tako dalje. Dakle, oni su uzimali koliko god su novca mogli od tog novca da pokušaju pokriti svoje minuse, ali novac na kraju nije presudio. U kampanji je potrošeno otprilike isto, mislim da je milijardu i 570 naprema milijardu i evo sad ću pogledati samo milijardu 510 naprema milijardu 570 milijuna. Novac ne presuđuje, u američkim izborima je velik novac u igri, ali nije presudan. Republikanci su potrošili puno manje u bitkama za Senat, a stoje bolje. Demokrati su potrošili samo u Južnoj Karolini, vjerojatno negdje između 75 i 100 milijuna dolara i nisu osvojili ništa. Izgubili su sa 10% poena razlike. Znači, novac dobro dođe, bez njega ne može, ali on ne jamči uspjeh. Đivo, hvala ti puno na ovoj analizi, svakako i na svemu što si govorio i analizirao i proteklih tjedana i dana u programu N1. Svakako ćemo i u nastavku programa koristiti tvoje dragocjeno znanje. Bio ovo Đivo Đurović iz Njorka. Hvala ti, Nataša.